Dobro večer svima, namaste, poštovanje. Večeras nastavljamo treći dio, celibat u vedskoj kulturi. Do sad smo govorili generalno o tome što je celibat. Bio prvi dio, onda drugi dio je bilo o muškom celibatu. I danas govorimo o ženskom celibatu. Ova predavanja su naravno samo uvod u jednu masivnu temu. I ukoliko želite čuti više o nekoj temi, pišite. Jednostavno mi se obratite. Što više dobijem upita za neku temu, to je veća šansa da ću je dalje obraditi. Ako želite recimo čuti nešto o nekoj temi, recimo želim čuti te i te stvari o toj temi, svakako. Zanimljivo, ako u mojoj glavi, u mom srcu se doima kao nešto što bi svima bilo korisno, onda ćemo tako napraviti svakako. Znači, ženski celibat. Ustanovili smo. Celibatom se ustanovi jasna razlika između muškog i ženskog tijela, kako grubog, tako i suptilnog. Fiziologija i psihologija žene i muškarci se jasno razlikuju i te stvari moramo sebi ponavljati bez obzira da li živimo u zajednici sa suprotnim spolom ili živimo kao samac ili u istospolnoj zajednici. Znači, ne mislim kao gej zajednici, nego u ašramu negdje gdje živimo u intimnim uvjetima, da tako kažem, sa istim spolom. Vidjeli smo da je kod muškarca celibat zaustavljanje sjemena, kao što imamo pranajamu. Pranajama ne znači vježbe disanja. Pranajama ne znači niti disanje. Zanimljivo. Idem naučiti disat pranajamu. Pranajama to su vježbe disanja. Ne, to je vježbe zaustavljanja daha. Pranajama znači zaustavljanje daha. Zašto zaustavljamo dah? Zato što je dahom određen naš karmički život u ovom svijetu. Naš materijalni život, brojem uzdaha i izdaha. I ako ih potrošimo bez veze, onda ćemo život prokockati brzo. Nećemo iskoristiti ga najbolje što možemo. Pravilnim disanjem osoba može produžiti svoj život tako da može dostići željeni nivo duhovnog napretka kako bi dostigli željeni cilj. A to je povratak nazad u duhovni svijet. Ako nam je to cilj, mi moramo prvo vidjeti što je naš cilj. Krećemo od toga da je naš cilj da uživamo u ovom svijetu. To je naš cilj. Ne bi trebao biti, ali avaj jeste. I taj cilj ostaje skriven u nama. Ne, ja hoću duhovno napredati. Zašto hoćeš duhovno napredati? Zato što ne želim više patiti. Znači želiš uživati. Opet, sve. Se uvijek okreće na naše uživanje. To je činjenica i to tako jest. Mi moramo prihvatiti da je to tako i onda ići to mijenjati. Prihvativši da, ja sam isto kao i sva živa bića u materijalnom svijetu, ja sam zainteresiran za moje uživanje. I stoga, ako je cilj života pridobiti što više uživanja, osobnog uživanja, onda celibat smeta. Bilo kakav oblik joge, u smislu ozbiljne joge, discipline, to sve smeta u našoj potrazi za materijalnom srećom. Da bi prakticirali bilo kakav celibat, osoba mora odustati od toga da je ovaj svijet namijenjen za naše uživanje i da je to smisao života. I mi mislimo možda da to nije smisao mog života. Ne, ja se bavim duhovnošću. Dokle? Dok ne zaškripi. Kad zaškripi, onda padam. To znači, dok uživam, ovo je naša filozofija, dok uživam, uživanje mi nije bitno. Kad ne uživam, onda mi je uživanje bitno. Dok imam sve što mi treba, nisam vezan za ništa što imam. Kad počnem gubiti stvari, onda mi te stvari trebaju. Onda postajem vezan. Što to znači? To znači da nikakav napredak nismo... Da je sve u redu dok je sve u redu. Kad stvari nisu u redu, onda ništa nije u redu. To znači da kompletno ovisimo o utjecaju materijalnog svijeta. To znači da smo kompletno uvjereni da smo mi
dio materijalnog svijeta i da je naša dužnost, da tako kažem, da u ovom svijetu budemo sretni. To je ono što Bog želi, da mi u ovom svijetu budemo sretni. Ne, uopće nije istina. On želi da mi budemo sretni, točka. U ovom svijetu nije moguće biti sretan, stoga on ne želi, nema tu želju. Ako je on stvorio ovaj svijet na taj način da on ne bude, ne da zadovoljstvo duši, onda zašto bi Bog htio da mi u ovom svijetu budemo sretni? To je kao, na primjer, ja bih volio da je moje dijete jako sretno dok jede puno sladoleda. Ja bih zapravo htio da moje dijete povraća kad jede puno sladoleda. To je ono što bih ja htio. I svaki roditelj koji je roditelj će reći, da, kad ga vidim kako jede ono čokoladu, dođe mi baš, joj, da ga bar trbuk zaboli. I da sve ono ispovraća i da više to ne uzima. E, to bi ono što bih ja htio. Tako isto, Bog ima sličnu želju da se nama ovaj svijet zapravo zgadi. I on ne mora ništa posebno dodatno raditi da nam ga zgadi. Ne mora nas posebno gaziti. Mene Bog posebno ne voli. Ili posebno mene kažnjava. Ništa posebno. Niko od nas nije poseban po ničemu. Svi smo isti. U smislu da smo svi jednako predivni. Svi jednako savršeni. Kakvim nas je Bog, kakvima izviremo iz njega. Ja? Celibat služi tome. To je kao brak između nas i Boga. Kao, na primjer, kad muškarac i žena uđu u bračne vode, onda oni ulaze u jednu vrstu celibata. Ja, samo s tobom. To je poprilično striktno. To je zavjet veliki. Muškarac i žena ulaze u brak, misle, evo ga, sad ćemo uživati. Ne, sad tek nećete. Brak počinje, sad tek prestaje uživanje. Sad tek počinje zapravo odricanje i patnja. Počinje žrtvovanje. Patnja za dobrobit, za Božje zadovoljstvo. Znači, žena će se zatrudniti, proći kroz patnju, roditi dijete, proći kroz patnju, odgajati dijete, prolaziti kroz patnje. Zašto? Pa, za zadovoljstvo Boga. Bog želi da ja odgojim ovo dijete za njegovo zadovoljstvo, da on bude pobožna osoba. I to je njeno odricanje. Nema garancije da će majka uživati u svojem majčinstvu. Možda će dijete biti stalno bolesno cijelo djetinjstvo dok ne uđe u pubertet. Taman uđe u pubertet, odnosno taman, ne znam, napuni 18 godina i ode svojim putem. Taman ozdravi, postane muškarac i zoom ode. Do tada je bio stalno bolestan. Op! I žena se... Možda da ta stolica se stvarno makne odatle? Čudano. Dakle, čak i brak koji bi trebao biti simbol materijalnog uživanja. Aha, sad sam u braku, sad mi je garantirano da ću uživati. To je osoba koja mene voli, voli biti sa mnom i kad god ja želim uživati, ta osoba će mi dati uživanje i ja ću njoj dati uživanje. To je velika, velika, velika iluzija. Mislite da brak služi tome? To je ogromna iluzija. To je jednako velika iluzija kao misliti da ćemo se napiti vode u Sahari, u pustinji. Zašto? Zato što sve pliva u naokolo. Jel pliva sve u Sahari? Da, sve pliva. Fata Morgana na sve strane. Sve pliva, ali nije to voda. To je interakcija između ogromne topline i pjeska i naših nesavršenih očiju. Aha. Tako, izgleda kao da ima, ali u stvari nema. Izgleda kao da je krcato, obilje uživanja, obilje vode, ali u stvari je samo iluzija. Samo se čini. Ima nešto u Fata Morgani, ima nešto privlačno. Kad je Fata Morgana privlačna? Kad je gledamo na televiziji? Ne. Kad smo u pustinji, kad umiramo od žeđi, onda je privlačna. Onda ćemo ići za njom. Čuj, men treba vode, ovo izgleda kao voda i stoga je prirodno da ja idem za tim, čak i ako to nije, čak i ako je samo iluzija. Tako je u materijalnom svijetu, čak i ako nema uživanja, kao što nema, pravog uživanja, duhovnog uživanja, kojeg mi tražimo, duhovne sreće, mi ćemo tražiti to. Mi ćemo ići za tim i ako neko zvonom zvonca, uživanje, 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 mi ćemo za tim ići, to je prirodno. Celibat znači ne slušati više to zvono. Ja čujem zvono da uživanje, svi govore o uživanju, svi idu vani. Ne znam, kad smo bili mlađi, pa ono, ideš večeras s nama vani. Kamo vani? U uživanje. Idemo iskoračiti
u oceanu, dimenziju uživanja, čim izađemo van, idemo van, idemo u provod, idemo u život. I onda ćemo uživati. Idemo uživati, uživati. Znači, i onda izađemo van i onda sjednemo u kafić i onda gledamo. Ok, gdje je uživanje? Onda šnjofkamo, čekamo, tražimo, gledamo. Hoće li mi kakvo uživanje doći? I onda popijemo par pića. Onda dođemo kući, onda izujemo one žuljave cipele. Nije bilo uživanja, ali je par sto kuna manje u džepu. Nije baš neko uživanje bilo, ali nema veze, pokušat ćemo sutra. Drugi petak, subota. Bićemo uporni. Jednog dana doći uživanje. U ovom kafiću ili onom kafiću, u svom onom dimu pojavit će se neko uživanje. U svim tim ulicama i svim tim nepoznatim licima javit će se jedno lice koje će meni reći, evo ja ću biti izvor tvog uživanja. I onda ću ja reći, može. I to je to. Moje uživanje će tu krenuti i neće nikad prestati. Ma ne, razmišljamo mi na svjesnom nivou, na ovaj način. To bi bilo previše očito. Ali način na koji mi djelujemo u ovom svijetu odražava takvu vrstu podsvjesnog razmišljanja. Reflektira to. Naše djelovanje uvijek reflektira naš podsvjesni stav. Uvijek. Svo naše djelovanje. Na što trošimo većinu dana? Na što aktivno trošimo većinu dana? O čemu najviše razmišljamo? To reflektira naš podsvjesni stav. Recimo, ako osoba cijeli dan radi, zarađuje novce, koji podsvjesni stav to reflektira? Kažete vi? Pogađajte. Recimo, koji bi to moglo stav reflektirati? Novac. Ok, stav novac. Malo pravamo biti jasnih, što koji bi to stav reflektiralo? Da, novac, znači asociraj... Materijalno osigura neko. Ok, probaj izračunati u glavi, pa onda na kraju... Kako? Kupit će uživanje. Kupit će uživanje, uživanje. Radi za uživanje. Kad neko radi stalno za novce. Da li on stalno kupuje uživanje ako cijelo vrijeme radi? Ne, stoga on ne radi za uživanje. Znači, idemo gledati na vanjskom nivou. Ono što radi, to on jest. Idemo vidjeti što radi. Radi cijeli dan za novac. Što novac simbolizuje? Sigurnost. Zašto on radi? Zato što nije siguran. Zato što je pun straha. Po tome možemo vidjeti. Jednostavno kako se osoba ponaša. Naprimjer, to je muškarac, ali koji samo novci. Pare. Biznis. Dogovori. Kombinacije, stalno cijelo vrijeme. Neko bi rekao, vidi ga sposoban ovo. Šta? Klinac na nivou 3 godine, u strahu cijelo vrijeme. Tresu mu se gaće. I zato trči vani da bi se da bi nešto radio, samo da mu um ne polude od straha. Ako možemo razne primjere vidjeti. Žena koja će provesti cijeli dan, ili cijeli dan, kad kažemo cijeli dan, znači dosta vremena, lickajući se, stalno mijenja, stalno nova frizura, nova šminka, nova odjeća, non stop novo. Šta to simbolizira? Kompenzacija. Kako? Kompenzacija. Šta kompenzacija simbolizira? Koja kompenzacija? Da strah da neće biti prihvaćena. Unutarnje nezadovoljstvo. Sa čim? Sa životom. Sa životom? Traži partnera da bude što ljepše, da je neko potvrdi, da prihvati neko. Traži partnera. I da sebe realizira kroz tog partnera. Zašto? Zato što je straha da će ostati sam. Zašto? Zašto je to strašno za ženu? Zato što... Biti sama znači... Danasnje vrijeme je lakše ženi biti sama nego ubrati. Dobro, to je skretanje s teme. Zašto je strašno ženi biti sama? Govorimo generalno. Zašto je ženi... Zato što ima uvjerenje da mora suditi, da mora biti u braku. Zašto? Zato da bude potvrđena i društveno prihvaćena. Vrijedno, tako je. Znači, vrijednost je u tome. Znači, ako me partneri gledaju, ja sam privučena, ja imam vrijednost. Ako to nije, ja nemam vrijednost. Znači, duboko unutra žena se licka i oblačuje zato što nema vrijednost.
Ona vjeruje da nema vrijednost. I onda kompenzacija. I onda kompenzacija. Okay. Orlajt, znači muški, muški celibat je povlačenje sjemena. Na koji način? Tako što muškarac ne razmišlja o seksu i nema dodira sa ženom. To je ono što smo konstatirali. Nema previše dodira sa svojom ženom, sa bilo kojom ženom. Žensko tijelo, ženski um. Previše nepotrebno. Znači nepotrebno. Za šalu, za maženje, za slobodno vrijeme opuštanje. Ti svi momenti muškarac i žena, čak i kad su u braku, ako provode skupa, muškarcu će se sjeme gravitirat će prema dolje, odnosno morat će ga izbaciti. I onda žena, nesvjesno, sad govorimo o sve o nesvjesno, žena koja voli biti sa muškarcem cijeli dan, zapravo želi izvući iz muškarca njegovo sjeme. Želi da muškarac izbacuje sjeme. Posvjesno. Zašto? Zato će ga na taj način vezati za sebe. Tako je. Muškarac gubi kontrolu nad svojim osjetilima i tu kontrolu preuzima žena. I tako danas funkcionira 102% brakova. Danas tako funkcionira. Zašto žena želi preko seksa kontrolirati muškarca? Zato jer prodaje svoju seksualnost za nešto što zapravo ne dobiva, a želi zapravo to što nije svjesna da želi. Dobro. Pa onda radi Trumpa. Dobro, žena želi kontrolirati muškarca putem seksa zbog toga što podsvjesno vidi da druge vrijednosti on i ne vidi. Znači, žene podsvjesno vide da muškarci ne valjaju ništa. I onda misle, ali meni sigurnost i utočište treba. Daj što daš. Idemo ga zgrabiti za genitalije, pa će on fino, pa ću ga jahati. I neka on fino radi. Žena kada vidi da muškarac nije duhovno jak, ona ga zapravo ne poštuje i nikad ga neće poštovati. I zbog toga neće imati problema da ga seksualno uzbuđuje. Žena koja ne poštuje muškarca, ići će ga seksualno uzbuđivati. Kao muškarac koji ne poštuje ženu, ići će seksualno uzbuđivati. Govorit će joj, ej, mala, ovo, ono. Ja? Privlačit će na tom senzualnom nivou. Znači, tu nema poštovanja, to je zapravo osjećaj zavisti. Žena voli vidjeti muškarca koji je na senzualnom nivou, zato što onda muškarac njoj nije superioran. Onda je ona njemu superiorna. I na taj superiorno, mentalno, fizički, sve, onda žena kompletno vlada sa muškarcem. Doslovno je superiorna. Ona zavikne ili zaplače i on je gotov. I on mora poslati, on se prestraši. Ne želi se svađati. Ma ne da mi se svađati, ja, kukavica. Svađaj se. Ajde, svađaj se s njom. Ma neću, ona je luda. To je najlakše to reći. Žene su lude i gotov razgovor. Nije luda, nego je jača od tebe. O tome se radi. Držite za genitalije. Tebe je strah se s njom svađati, zato što ćeš izgubiti njenu ljubaznost, njenu privrženost i ništa od seksa. A za to si vezan. To je ono što ti ona daje i ona to osjeća, ona to zna. Čim se žena počne ljutiti, muškarac zna da ništa od seksa i onda on mora djelovati na način da ona ne bude ljuta. To se zove manipulacija i kontrole, tako da nas svi brakovi funkcioniraju. Zato svijet upravljaju žene zapravo, ne muškarci. Kako? Zato svijetom upravljaju žene zapravo. Ne. Svijetom upravljaju muškarci koji su feminizirani. Znači, ženska energija upravlja svijetom, ali kroz marionetu muškarca. Još uvijek je ovo patrijarhalni svijet. Pogledaj na što liči. Još uvijek je to patrijarhalni svijet. Sve je u naokolo falusi. Simboli falusa. Oružja, zgrade, automobili, sve to muški svijet. Ništa od toga. Ovaj cijeli urbani svijet. Modernog doba, jel? Moderno doba kao početak industrijske revolucije, neki 300 godina, to je kompletno muško doba. Do tada je još matrijahat vladao nekim, recimo, plemenima, starim civilizacijama, matrijahat je vladao. Znači, žena se poštivala. Što je društvo modernije, što se više ide u ovu modernu tehnologiju, to se gasi sve te vrijednosti, tako da. Ok, znači... E što sad, šta onda s tim napravi? Ta privlačnost postoji, muž i žena su prirodno intimni zato što imaju djecu, imaju obitelj. Kako to regulirati?
kako regulirati želju žene da bude bliska sa svojim mužem, sa tijelom svog muža. Možemo vidjeti po svim simptomima da praktički svaka žena voli to. I svaka žena to traži. I većini žena, da kažem, svaka znači velika većina, ogromna većina. Naravno da ima izuzetaka uvijek. Većina žena zapravo nije baš za to da toga nema. Ako se kaže da toga nema, svaka će žena pomisliti da će taj brak biti strašan i vrlo nezadovoljavajući. Hladan, bez ljubavi, onda bolje neću ga ni imati. Ali to je alternativa koja se zamišlja. Ako nema toga, onda je sve mrak. Onda je sve hladno, onda bolje ću živjeti kao časna sestra negdje. Šta će mi život u dvoje kad se ne mogu trljati od svog muža, kad je mene volja? Sad ja na grub način kažem, ali to je ono što na kraju bude. Ne mora biti seks nužno, da zapravo uopće ne govorimo o seksu, već govorimo o tim intimnim trenucima koji nama u braku jako puno znače. Odnosno, zapravo, ako ćemo iskreno, ženama jako, jako puno znače. Danas govorimo o ženama. I činjenica je, u razgovoru sa ženama, muškarcima je to u redu, ali mi možemo i bez toga. Mi možemo sa jako, jako malom dozom toga. Mi čak možemo sa malom dozom grubosti prema muškarcima, nama je intima, tjelesna intima zadovoljena. Ali vidimo i jasno nam je da ženama to nije tako. I žena voli svog muža zagrliti, biti uz njega bliska, osjetiti njegov miris, osjetiti njegovu toplinu, osjetiti otkucaj srca, i žena u tome nalazi utočište, nalazi zadovoljstvo, mir, opuštenost, ako muškarac to nudi uopće, ali recimo većina danas će to nuditi, bar na početku. Muškarcu imponira to, da se žena uz njega stisne, da je njoj lijepo, da je on izvor njenog zadovoljstva. To imponira našem egu. E sada, treba razumjeti šta je ta potreba. Ja sam dugo sa ženama razgovarao da pokušaju mi opisati tu potrebu i došao sam do sljedećih zaključaka. Nadam se da ste se vezali. Ni meni nije ovo bilo ugodno zaključivati, ali eto godinama o tome razmišljam i slaže se sve sa vedama. Jednostavno, matematika štima. Potreba žene da je intimna sa drugim tijelom je tu. To je prirodno i žena mora imati intimu sa drugim tijelom. Mora apsolutno svaki dan imati to. I zato žene to traže. No, međutim, kao što smo rekli, ta vrsta intime će izazvati do pada muškog celibata. I onda će žena na neko vrijeme dobiti tu svoju intimu, onda će izgubiti skroz. Zato što muškarac nije u celibatu, otiće drugoj ženi. Muškarac koji nije u celibatu redovno, svaki dan odlazi drugoj ženi. Da li u srcu svom ili na fizičkom nivou, kompletno sve jedno. Budite uvjereni u to. Ne da ima jednu posebnu koja odlazi, to kad je već brak gotov, konkretno, nego jednostavno, to je naša priroda. Na sve strane. Na sve strane. I vi tu ne možete ništa napraviti po tom pitanju da to promijenite. To je naša priroda. Kao što žene imaju svoju prirodu koja je drugčija od muške i koja nama smeta osobno, u našem osobnom životu, tako i mi imamo prirodu koja zapravo ženama izaziva ježenje svih dlaka. Ali to je nešto što mi kao materijalna tijela i umovi jednostavno jesmo i nećemo nikad biti ništa drugčije od toga. Osim ako smo u celibatu. Ako smo u celibatu, e onda možete računati na nas. Tek onda. Znači, kad muškarac nije vezan niti za jednu ženu, počevši od svoje mame, to je ono gdje djevojke bi trebali. Kakav odnos ovaj potencijalni moj ima sa svojom mamom? I da li ju još zove mama? Mamica? Ili kako li već? Koji je odnos s njim? Da li je još uvijek vezan za nju? Ako je još uvijek vezan za nju, bit će vezan i za mene. Ako je vezan za mene, bit će vezan i za susjeda. I za onu tamo na tržnici kod koje ide svaki dan kupovati. I onu tamo na poslu koju vidi svaki dan. I za svaku će se on vezati. Sa svakom će on imati seks u svojoj glavi milion puta. Dok jednom to ne napravi. Dok mu jednom prilika ne pruži. Muškarac koji nije u celibatu je vjeran samo onda i onoliko koliko mu prilika dopušta. Tako je svaki muškarac. I nema praktički, čisto za vašu sigurnost, nema izuzetka. Okay?
Jedini način da muškarac jednoj ženi bude vjeran je da ne bude zapravo vezan niti za jednu ženu. To je jedini način. I vi morate znati da ako vam je muškarac vjeran, da je u celibatu, da nije vezan niti za vas. To je jedini način da ga zadržite, da nas zadržite cijeli život. Da učinite sve da mi budemo u celibatu. Onda ćemo vam biti vjerni, onda ćemo biti pravi muževi. Dakle, žena ima prirodnu potrebu i ukoliko ona nije zadovoljena na prirodan način, bit će zadovoljena na neprirodan način, a neprirodan način je to tražiti od muškarca. Žena zapravo nema pravo to tražiti od muškarca, to zadovoljstvo koje njoj treba, zadovoljstvo intime s drugim tijelom. Nema pravo, jer njega skida sa celibatom. Kao što muškarac na ekvivalentno nema pravo od žene tražiti seks onoliko koliko bi on htio, koliko on može, jer žena to ne može i ne želi i ne smije. Nije dobro za njeno tijelo, nije dobro za njenu psihu, zar ne? Imat seks kad god mi poželimo? Ne. Dolazi u obzir. Zapravo strašno za ženu da ima kad god muškarac htio. E sad, kao što vi si uzimate za pravo, mi možemo reći što me ne briga, što vas boli ili ne boli, ti su moja žena, ja hoću imati seks, inače idem drugo. I vi to morate onda učiniti. To je bilo silovanje, to je bilo silovanje. U braku prije se nije moglo reći da te muž silovao. To ti je muž, on može raditi s tobom što hoće, žena si mu, jel? To je prije tako bilo, jel? Taj još stari patrijarhat. Danas žene kažu ne, kad mi kažemo ne, onda je ne. Ora, imate kontrolu nad tim. Znači, mi imamo kontrolu. Da li mi imamo nad nečem kontrolu isto? Ili samo vi imate privilegiju zbog tijela? E, i mi imamo problematično tijelo. I naše tijelo curi non-stop. Ako ga se izaziva, ono curi isto kao i vaše, samo što nama ide sjeme, vama ide krv. Tako, mi imamo stalno problema s tim. To sjeme stalno hoće ići van. I kad bi mi izgubili tu goruću želju, odnosno tu površnu požudu, kad bi mi izgubili, mi bi tek onda bili pravi muškarci. Kad ona ne bi stalno tinjala, kad bi mi bili mirni od seksualne želje, kad bi je koristili samo onda kad je to potrebno, vi bi tek onda počele gledati u prve muškarce na ovom svijetu, u modernom svijetu. Tek bi onda počeli se javljati iz ovih tjelesina prvi muškarci, iz ovih umova. Tek bi onda vidjeli šta je to. Ali onda je s nama totalno druga priča. Totalno drugi svijet, totalno drugi društveni život, drugi odnosi. Onda zapravo će žene izgubiti jako puno toga što je vam je sada slatko. Kao kad osoba hoće živjeti zdravo. Pekare, restorani, prekriži zauvijek. Ništa više ti tamo nemaš kupovati. O, croissani, peciva, krafne, kava. Da, sve to zaboravim. Macchiato, cappuccino, espresso, krapučino, sve zaboravim. O, a onda život nema nekog smisla ako će sve to. Onda izgleda da ti je u podsvijesti još uvijek jako uvjerenje, život je namijenjen za sitna uživanja. Ja hoću lickat kavu, ja hoću srkati ovo, ja hoću snifat ovo, ja hoću griskat i gutat. Ono što meni dođe. Tako isto hoću se trljati od svog muža, tako isto ja hoću skakat na svoju ženu. Ko životinje, kad nam dođe i onda šta, kad muž skoče na tebe, ako nećeš, ugrizi ga. Udri ga s nečim, pa onda ko je jači, pa hajde, tako. I to je ljubav, jel? Neki će, i to je ljubav, malo se tučeš, malo grebeš, pa neko, nekad uspiješ, nekad ne uspiješ, pa svako na svoju stranu vuče, pa ko uspije. I to je ljubav, hvala lijepa, samo se vi volite tako. Tako se svinje vole, tako se psi vole, tako se mačke vole, tako se vole jaguari, tigrovi, i slonovi, i koale, i crvi, i zmije, isto tako. Ste vidjeli zmije kad u svom gnjezdu kako se vole? Kad se rupa otvori, pa njih unutra 15-20. I dvije glavne su ovako izvijene kompletno, jedna u drugu, i njih 15-20 sitnih onako oko njih. I kad to otvoriš, prvo što mi kažemo je odvratno, a oni se vole, to je ljubav. Dodiruju se tijelima, oni uživaju u tome, i zmije u tome uživaju. I vole svoje mlade, i njima je lijepo, i šta ima u tome loše? Ništa, ako ne želimo ići u duhovni svijet i ne želimo imati odnos sa Bogom, ništa nema u tome, to je materijalni svijet. Ali onda nema, za majku prirodu nema nikakve razlike između legla zmija i tvog stana i tvoje obitelji. Tretira na isti način, indiferentno.
karma samo udara kao tajfun. Ako želimo da nas Krišna vidi u svojoj ovoj gomili materijalne egzistencije, trebamo djelovati na taj način da nas on vidi. Nikad nemojmo djelovati na način da vidimo Boga. Radije djelujemo na način da on nas primijeti. Ok, jedan od načina je biti u celibatu. Kako ženu zadovoljiti? Kako joj udovoljiti njenoj potrebi, prirodnoj potrebi da ima tjelesne, intimne tjelesne odnose? Imate odgovor? Djeca. Djeca. Kudna što? Ah, strela u srce. Modernoj ženi danas, zato što smo proveli dugi niz godina uvjeravajući ženu da to što je majka, domaćica, sluškinja, svoje obitelji, sluškinja, doslovno, nema tu, to su jasni poslovi jedne sluškinje. Kako god konotaciju imali u svojoj glavi za ovu riječ. Ona služavka, ona koja poslužuje druge. Konobarica, jel? I to ono što danas žena ne želi biti. A nisam ja tvoja sluškinja, reći žena svom mužu. U vedsko vrijeme bi je pogledali i rekli, nego što si? I to bi bilo užasno uvreda. Zato što imam drugačije koncepte u glavi, što to znači sluškinja. Jel? Sluškinja od ovo znači žena koja služi muža, a on je ne uzvraća adekvatno na nikoji način. To nije sluškinja, to je robkinja. I eksploatacija, znači kad je žena eksploatirana. Znači ona daje, daje, a ne vraćaju se nazad. To ne smije biti dopušteno. To je nedopustivo. To apsolutno. Ne govorimo nikada o tome. Ok, znači žena bi trebala roditi dijete. Što se događa? Glavni osjećaj žene, zbog koje žena bježi od samoće i trči ka partnerstvu, je osjećaj neispunjenosti. To je esencijalni psihološki. Psihološko stanje, esencijalno psihološko stanje svake žene, osjećaj neispunjenosti. Zbog te neispunjenosti žena se osjeća, da tako kažemo, šuplje, manje vrijedno. I stoga želi biti s nekim da bi ona bila ispunjena u cjelini, da bi osjećala da je cijela. Sad smo u dvoje, e sad to ima smisla. Kad nismo u dvoje, ja sama nemam smisla. To će osjećati žena duboko unutra. Neće ići tako van, to kad upadne u tešku depresiju, onda će to i verbalizirati na taj način. Ali inače, ono što će žena pokazivati sa svojim životom, uvijek će pokazivati, od skoro malih nogu, želju da bude u paru sa muškarcem. Uvijek, od početka, žena će se ponašati na način, djevojčice se ponašaju na način da privuku suprotni spol, još od malih nogu praktički. Dok još toga nisu svjesni, dok još to nije, da tako kažemo, jasno šta rade. Žena uvijek ima taj poriv. Ženom uvijek upravlja njena maternica. Uvijek. Jer je masivan i moćan organ koji zapravo regulira čitav ciklički život svakog ženskog tijela. Ciklički. To je ono što mi muškarci nemamo. I ako imamo, ciklusi su toliko ogromni i neprimjetni. Da, ogromni u smislu traju po 40 godina, nije to ciklus. Ciklus je kad mjesečno po par puta te nešto drmne. To je jasni očiti ciklus. Znači, pod upravom mjeseca žena je uvijek pod kontrolom. Znači, muško tijelo je namijenjeno da bude u celibatu, da ima kontrolu. Žensko tijelo je namijenjeno da bude u celibatu na način da bude pod kontrolom. Žena se mora dati pod kontrolu nekog drugog. Zašto? Jer nije namijenjena da sa sobom upravlja. Ženi to ne polazi za rukom na isti način na koji polazi muškarcu. Žena upravlja sa sobom najbolje kad su joj dani ispravni uvjeti. E onda je žena, onda žena ima kontrolu nad svojim emocijama, nad svojim tijelom, ali pod uvjetom da se može osloniti na nekoga. Ko neće nikad iskakati iz emotivnih trašnica, ko neće nikad biti lako uznemiren, tako da ona može biti uznemirena. Zašto? Jer je. Zašto je žena stalno uznemirena? E, to možemo pitati kemiju tijela. Zato što je kemija tijela 9 puta jača. Možemo grijanju palica, da. Ili radi grijanje. A nima, ne. Žena je namijenjena da rodi dijete. Njeno tijelo je prilagođeno tome. Uvjetovano rađanjem djece. Cijeli život ženskog tijela je
osobina ženskog tijela je njeno majčinstvo, njena, kad kažemo, potreba, žena ima potrebu da rodi, ja, ta potreba je nametnuta. Ta potreba je nametnuta, to je Krišna da. Ti ćeš rađati tijela, ljudska tijela u ovom svijetu, to je on dao tu ulogu i sad vama je ta potreba nametnuta. Jedno vrijeme je nemate, onda odjednom dođu, ja bi dijete, gotovo. Gotovo je sa životom. Jednom samo dijete rodiš i sad si do kraja života to. To nije da dijete prestaješ biti majka nakon 10, 15, 20 godina. Nema, gotovo. To je toliko vezujući aranžman za ženu da jednom kad odluči biti majka, ona ne može prestati biti majka. Ne može, niti jedna žena ne može prestati biti majka. Ne zna kako to napraviti. Mogu pitati, to je nakon smrti isto vezuje. In, nakon smrti djeteta. Ali nakon njene smrti gotovo je. Samo to je samo za ovaj život. Mi govorimo o jednom sad, o tijelu, ženskom tijelu koje traje jedan život. Znači za ovaj život imaš majčinske osjećaje. Ja sam u prošlom životu možda bio žena, ali nisam sad, nemam sad te osjećaje, razumiš? Tako ti si u prošlom životu možda bila neki ratnik, ono mačo, ali sad to nemaš, to je skoro zaboravljeno. Znači sad si ono žena, majka ili što li već. Tako to je samo za jedan život, ne smijemo se vezivati za tu ulogu kao nešto što je trajno, nego da znamo. Šta Krišna hoće, šta Bog hoće u ovom životu, sa ovim tijelom, od mene. Što je moja dužnost, s obzirom na tijelo koje ima, kao na primjer, ako, recimo da u skladu sa našim vozačkim sposobnostima država nam dodijeli vrstu auta. I sa Tomislavu dodijeli kamion. I sad on kaže, dobio sam kamion. On ima drugčije dužnosti nego ona sa nekim smartom. Drugčije dužnosti. To on mora ulje, mazivo, ovo, ono, prikolicu provjeravati, gledati stabilnost, više guma ima. I onda će ona reći, a evo, došao me servis 500 kuna, a on gleda mene 50.000 kuna, došao, ja tako za kamion, znaju servisi, to je ništa, 50.000 kuna dati za servis, neki onako, neki veliki kamion, to su ogromni troškovi. Ali zato on može povući 20 tona, ona može špecera jedan sa tržnice doforat možda i da će. To su, znači, ima više održavanja, ali zato ima veće mogućnosti. On može preseliti cijelu zgradu dva dana, a ona ne može, očito je, on mjesecima neće. Tako, žensko tijelo može roditi, muško tijelo ne može. Mi ćemo uvijek ostati sami. Nikad nećemo imati takvog partnera u životu. Mi to moramo izgraditi međusobno. Mi smo prisiljeni izgrađivati čvrste, krvne odnose sa drugim muškarcima. Žene to ne moraju. Vi se možete svađati sa cijelim svijetom, cijeli život, i opet ćete imati svoju djecu kraj sebe. Opet ćete imati nekoga ko će biti uz vas. Muškarac vas može ostaviti i hoće. Prije ili kasnije. Na neki način će vas, ili će se promijeniti toliko da više nećete imati osjećaj da se s tim čovjekom, ili će ostaviti postati beskoristan, ili će otići sa drugom, ili će otići Bogu. Svejedno, ostavit će vas. Mi smo zapravo namijenjeni da vas ostavimo, da ne budemo s vama cijeli život. Tako je namijenjeno uvedeno. Da muškarac se veže za Boga, ne za obitelj, ženu i ovaj svijet. A žena se treba vezati za obitelj, ovaj svijet, da tako kažemo. Ona, za nju je dužnost da dugo godina bude vezana. Da svoju nevezanost vježba kroz vezanost. Jel svačate? Toliko vezana za obitelj da pri kraju života žena shvati da ta sva vezanost isto nema nikakvog smisla i da to sve nema toliku vrijednost. I onda se na taj način, s takvom školom, žena može na kraju života isto kao i muškarac vezati sa Boga i biti odvojena. Na kraju života, može već sada. Ali mi govorimo o procesu. Recimo da proces traje cijeli život, na kraju života, jer muškarac prakticiranjem odvojenosti, on dostiže odvojenost. Žena prakticiranjem vezanosti dostiže odvojenost. Ali vezanost koja je propisana, ne koja paše, odgovara svakoj ženi ponaosob, nego ona koja je propisana. Znači, žena se uvijek osjeća neispunjenom. I zašto? Zato što maternica se još nije počela rastezati. Maternica želi rastezanje, doslovno. Želi se ispuniti s nečim. I ukoliko to nije dijete, žena će stalno tražiti nanovo ispunjenje i morat će imati seks sa muškarcima. Jednim ili više, ali najvjerojatnije će to biti više muškaraca. Jer ako ima seks samo radi ispunjenja tog
besplodnog, znači da će morati imati površne romantične veze. To znači da će taj muškarac koji prvi put bude imao s njom seks, najvjerojatnije otići od nje, i ona će morati tražiti drugog muškarca. Drugo sjeme. Drugu vrstu ispunjenja. Sa prvim se razočarala. Prvo ispunjenje je obilježeno razočaranošću. Žena pamti ispunjenje sa razočaranošću. Dođe sljedeći muškarac, također ju ispuni. Ispuni ju sjemenom, ispuni ju genitalijama, ali ju ne ispuni sa djetetom, nešto što joj traje, nek samo privremene stvari. Kamo ide sjeme? Pff, ide van, kao izmet. Ništa od tog muškarca, nego izmet na kraju. Ovo je realnost. I onda taj muškarac isto ode. I žena zapamti ispunjavanje i ljubav sa razočaranošću. Dođe treći, četvrti, peti, konačno odluči s jednim imati dijete, i to dijete se rodi u maternici koja je osakaćena razočaranošću. Odmah, na samom početku, dijete uleti u zmijsku rupu i biva ugriženo, griženo cijelo vrijeme, dok je 9 mjeseci u utrobi te maternice. Žena koja je razočarana sa ispunjenošću, bit će razočarana i sa djetetom. Dijete će osjećati da nije željeno, da neće biti ispunjenje svoje majice. I onda kad se rodi, žena će reći, super, ja imam dijete, ali meni svejedno treba muškarac. I tražit će uvijek muškarca da joj da pažnju, tražit će da joj da ispunjenje, jer ga sad više ni u djetetu neće dobiti, jer je svoju maternicu ranila sa raznim muškarcima i razočarenjima, ostavljanjima. I onda bilo koje dijete koje se rodi u utrobi takve majke, bit će rođeno kao nepoželjno potomstvo, i žena i muškarac će morati ekstra raditi na njemu, ekstra se mučiti i patiti, da bi to dijete dobilo neku vrstu kompenzacije tijekom hipnoze do 8-9 godine. S tim da kako će dati majka kompenzaciju kada ona traži muškarca, kada ona nema dovoljno fokusa za svoje dijete? Nema dovoljno fokusa. Koliko je dovoljno fokusa? 100%. Ništa manje od toga. 100%. Žena mora isključivo na svoje dijete misliti. Čitavo vrijeme, isključivo na svoje dijete misliti. Sve na što žena misli, na neki način treba biti povezano sa dobrobiti djeteta. Muškarac uopće nije u slici tu. Kad žena tijekom dana razmišlja, muškarac mora biti prirodno obavlja svoju dužnost, da je on tu, da zarađuje, da se brine, da odrađuje svoju dužnost. Žena uopće ne treba o njemu razmišljati. On ima svoju dužnost. Ja razmišljam o djeci. Dođe rat, žena razmišlja o djeci. Dođe potres, žena razmišlja o djeci. Dođe banda koji idu sad silovati, žena razmišlja o svoje djeci. Recimo da su djeca na sigurnome. Samo ti me nasiluj, grkljan mi reži, ubijaj me, moja djeca su na sigurnome, moja dužnost je ispunjena, reži me, radi sa mnom što hoćeš. Majka ne vidi svoj život odvojen od djece. Ne od muža, od djece. Muž će otići, on može poginuti. On ide vani raditi u polje. On može dobiti plug u čelo. Njega može konj mlatnuti u glavu, slomiti mu vrat. Ode muž. Što ako imaš 3, 4, 5, 6 djece i svi su mali, najstarije ima 7 godina. Morat će se neki drugi muž brinuti o tebi. Morat ćeš i njega prihvat kao ovog prije. Nevezano. Znači, muškarac je tu radi određene funkcije, žena mora tu funkciju prihvatiti, a u drugu odbaciti. Muškarac nije tu da ženu učini sretnom. Zato je tu Bog prije svega. Žena i muškarac imaju jednaku dužnost da svoje zadovoljstvo nađu u svoje povezanosti sa Bogom, a ne sa drugim živim bićima u ovom svijetu. Zašto? Zato što će druga živa bića otići. Konačno k Bogu, prije ili kasnije. I da sad se Arijana i ja volimo 30.000 života, opet nakon tih 30.000 života mora puknuti naša veza. Još gore onda. Zato u Vedama karma ne dozvoljava zapravo da mi budemo skupa 2 života uopće, samo jedan. 2 života ili 3 skupa da su nek. To su duhovni parovi. To su parovi koji nemaju veze s tim što su parovi, nek što skupa služe Boga. Pa onda u nekim životima će biti brat i sestra, u nekim muž i žena, u nekim, ne znam, 2 prijatelja, tako da. Ta iluzija, mi se znamo iz prošlog, ne znamo se. Zaboravite tu priču, to uopće nije točno. To je romantično zaluđivanje. Gdje mi mislimo da naša privremena veza sa ovim tijelom ili sa tijelom neke druge osobe, da vrijedi išta od ničega. Ne vrijedi ništa, ni pišljiva boba. I nemojmo joj davati
veću vrijednost od toga. Mi smo tu u ovom svijetu, samo kratko, jedan skupa s drugima. Skupa, jel? I onda, nakon što napustimo ovo tijelo, nikada se više ne srećemo. Never. Jedino s kim se srećemo je naš duhovni učitelj. Zato što smo tvrdoglavi i ne želimo ga slijediti, onda on se mora vraćati po nas. U raznim formama i oblicima. Ok, znači, žena ima pravo na intimu sa svojim mužem. Ima pravo, ali ne ovo kao što mi mislimo danas. Kad god ona hoće, kad god on, to sve mora biti na neki način regulirano. Žena i muškarac imaju, naravno, mogu se i dodirivati, i zagrliti, i poljubiti, naravno imati seks i sve te stvari, sve to stoji i štima. Ali ne kako nama se čefne. Ne kako i kada mi želimo. Postoji regulacija. Kao što muškarac ne može imati seks sa ženom kad on hoće, postoji regulacija. I ko ima kontrol nad tom regulacijom? Žena. Ok, onda bi muškarac trebao imati regulaciju nad onom. Isto tako. Znači, kad muškarac dozvoli intimu i koliko on dozvoli, toliko žena dobije. Kad muškarac kaže dosta, žena mora odstupiti. Zvuči previše vojnički, jel? U stvari uopće nije. Sad ću vam reći jednu tajnu. Nema ništa slađe. Nekad ne dobiješ do kraja, ono. Kad uvijek želiš malo više. E tu je onda ljubav puno jača. Kad žena ne dobije točno onoliko koliko bi ona htjela, jer onda dobije, onda više nije zanimljivo. Isto tako muškarac, kad ne dobije kada on hoće i koliko on hoće, onda mu je uvijek žena zanimljiva, mistična, ne, nije skroz mu poznata, uvijek ima nešto što želi od nje saznati. Kada se dozira druženje muškarca, muža i žena tijekom dana, muž i žena će uvijek htjeti biti jedno s drugim. Odnosno, uvijek će uživati u društvu jedan drugog. I onda na kraju dana, kad obave sve svoje dužnosti, kad imaju svojih pol sata, sat vremena za šetnju, za sjesti, onda će to druženje biti puno, puno dublje od onoga brzo, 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 da izvučemo neko uživanje, da brzo djeca spavaju i idemo imati seks. Idemo uživati sad, jer ko zna kad ćemo, hoćemo opet sutra ili sljedeći tjedan, pa mi menstruacija dolazi, pa sve. To onda imamo ova tijela, idemo ih eksploatirati. I onda žena zna, ja moram njemu dati uživanje, on mora meni dati uživanje i tako eksploatiramo jedan drugog. I kad jedna osoba kaže, ne mogu, onda ova druga osoba, ko, što? Ej, ugovor. Kršiš ugovor. Moje uživanje leži u tebi. Ako mi ti ne daš uživanje, ja onda nema nikakvog uživanja. To nije fair, ne smiješ me tako zarobiti, inače ja onda idem drugome. Ili drugoj. A onda to ima smisla, da. Zarobio si me u ovu vrstu odnosa gdje samo mi ti možeš dati uživanje, samo mi ti neš dati uživanje. A ja živim, mi živimo za uživanje, zato smo ušli u brak. Zato radimo ovaj posao, zato smo išli na fakultet, da imamo uživanje, veće uživanje. Ti da izgledaš mladoliko i da ti grudi budu čvrste i stražnica bez celulita i da si vitka i sve, i da fino ti je zdravlje i da miriši sama sebi i da si lijepa sama sebi i da... Zašto? Pa da bi bila inspirirana da imaš seks sa mnom. Tome sve to služi. Žena kad nije lijepa sebi i privlačna, onda neće ni htjeti imati seks sa svojim mužem. Tako u ovom svijetu je sve tako uređeno. Da se udovoljava ženi, da ona bude što više spremna na seks. Jer inače nije. Inače nije. Žena ako je samo malo depresivna, kakav seks? Ako je samo malo uplašena, kakav seks? I muškarci to znaju. Zato sve mora biti prilagođeno tome da je žena uvijek seksualno nabrijana. Seksualno spremna. I ako nije, da je to sramota. Žena nije senzualna i seksualna i privlačna na taj način. Da je neka babetina, tetka. Neprivlačna, zaostala, primitivna, jadna. Niko je neće, vjerojatno smrdi i prljava je. Glupa, najvjerovatnije. Sve to danas ide. Ako nije prostitutka, ako nije kurva, znači kurva kao žena koja, curb, koja ide u okuke. Kurva znači okuka. Žena koja ne može ići ravno, jedan muškarac, neko mora ići od jednog do drugog. I ona nema niti jednog zapravo na kraju, nema niti jednog, ni jedan muškarac, ni jedan kvalitetan muškarac neće htjeti biti sa ženom koju su isprobali, koji isprobavaju stotine drugih. Zašto bi on to pomoću radije imati neku koja želi samo s njim biti? Čišći odnos. A ne žena koja je u krevetu sa mnom, a u glavi ima slike 15 ljubavnika od prije. Aha. I sve si ih zaboravila. Sve ih zaboraviš dok si sa mnom. Da, samo ja postojim. I isto tako moje ljubavnice. Nestaju onog momenta kad
ti ujutro otvoriš svoje krmeljave oči i ja pogledam u tvoje oči i mislim, da, ništa drugo na ovom svijetu ne postoji, kako da ne. Tako zavaravanje. Ako ćemo se već kurvati, onda priznajemo da smo kurvari, da se želimo kurvati, da ne želimo nikakve ozbiljne odnose, da želimo biti životinje, da želimo što više sjemena izbaciti ili upiti u sebe ili kako god. Priznajmo to i ne folirajmo se onda, jer inače samo potiskujemo užasnu frustraciju na taj način. Želimo biti čisti, a živimo nečisto. Okay, znači ono što se događa je kad žena zatrudni, njoj se maternica raširi i posebni se sokovi luče, posebne kemikalije se luče onda iz maternice, iz jajnika, iz rodnice, iz posteljice, onda ti organi počinu lučiti posebne kemikalije. To su kemikalije ispunjenosti, povezanosti, smisla, sigurnosti i stoga ugode, dopamina, endorfina, serotonina, melatonina. Ja. Žena se osjeća povezano. Osjeća da razvija odnos sa osobom koja je nikad neće napustiti. Nikad je neće mrziti. Nikad neće naći zamjenu za tebe. To je tvoje dijete. Muškarac i prije i poslije. On uvijek ima drugo. Uostalom, koja je moja prva žena? Majka. Moja majka. Iz toga ti si uvijek druga. To žena mora znati, ona je uvijek druga. Ako želi biti prva, onda moramo shvatiti, žena je debelo zaglibila u demonski mentalitet. Želi oduzeti sav fokus muškarcu, čak što mu želi biti važnija od majka. To ne može biti nikako. Zato što se njegov odnos prema njoj zasniva na njegov odnos prema majci. Stoga žena kompletno ovisi o tome kakav muškarac ima odnos sa majkom. I mora birati muškarca čiji se odnos s majkom njoj jako sviđa. I recimo, ako vidite svog dečka ili muža da ima divan odnos s majkom i mislite, joj, ja bi volio da on takav prema meni, super, tako hvatajte onda. Ako mislite, joj, nadam se da njegova majka ne ide s nama, gdje god da idemo, imat ćete točno takav odnos kakav on ima sa svojom majkom, vi ćete imati s njim. Postaćete mu majka. Htjeli to ili ne htjeli. Nema ništa gore za ženu nego upravo to. Da mu postane majka. Maćeha. Ne možemo postati majka. To je maćeha već. Divno, a? Iz romantičnog odnosa dobijete fina. Postanete maćeha svom dečku, svom ljubavniku, svom partneru. Ok, znači, dijete se rodi, žena ga ima u potpunoj kontroli. Muško ili žensko, potpuno sve. Još ako je muško dijete, žena ima sad muškarca, kompletno pod svojom kontrolom. Ali apsolutno i potpuno pod svojom kontrolom. Otac nema takvu kontrolu nad svojim djetetom kao što ima majka. Znači, hipnoza, potpuna hipnoza. Sve ono što želite djetetu dati, dat ćete mu. Bili svjesni tog davanja ili ne? Majka će djetetu dati sve svoje karakteristike, sve svoje stavove, sva svoja vjerovanja. Sva duboka uvjerenja, bila ona pozitivna ili ne, kompletno će se kopirati vaš karakter na karakter tog djeteta. Imaćete sliku i priliku sebe, plus temelji vaš dragi s kojim ste imali se, vaš muž, dragi muž, voljeni. Plus on, kao temelj, kućeš bolje, ja plus ovaj frajer ovdje. Ostvarenje našeg najdubljeg narcizma. Evo, mini mi, kopija mene. I ako misliš da si divna žena, evo ti prilika da taj svoj predivan karakter preneseš na nekoga. Stvori jednog divnog muškarca koji će biti ti plus tvoj muž. Ali najviše ti. Ja vam rekao, 99% žena, a 1% muškarac je u svakom djetetu. Kasnije se taj, kad se dijete rodi, mislim, kasnije se taj, ovisi o tome koliko je muškarac igra ulogu, jel, kao otac, to se mijenja. Da do izlaska iz hipnoze i do izlaska iz puberteta dijete može biti kompletno otac, a jako malo majka. To je ono što se treba zapravo postići. Ok, dakle, žena rodi dijete i sada ima potpunu kontrolu i niko je se ne može petljati u taj odnos. Čak i da hoće. Dijete neće nikog gledati nego svoju majku. I da gleda, neće tako gledati nikoga kao što će svoju majku.
I onda započinje zapravo pravi onaj rad žene. Gdje je onda sad žena, sad ćeš sad ono što napraviš od tog djeteta, to je ono što si ti, to je to. I žena zato mora biti fokusirana isključivo na dijete. Kao na primjer, koliko, recimo, menadžer koji upravlja sa nuklearnom elektranom ovdje najbližom, u Krškom ili već gdje, koliki postotak fokusa želimo da da na svoj posao dok radi? 150, a? 120, 230, milijon i 600. Hoće liko reći, ne, dovoljno je 50. Ili 90% je dovoljno. Ma ono, ma kakvi, niti pola posto, jel znaš, taj pola posto, taj promil jedan mali može upravo izazvati to, ono, nezamislive posljedice. Da nam život pretvori u život gori od štakora. Eto, gore. Ok. Nuklearka nije ništa naspram imati jedno dijete. Jel to dijete može biti menadžer nuklearke? Kojeg majka nije dobro odgojila i onda ga je neka djevojka nazvala na posao, poslala mu poruku, ne želim više imati ništa s tobom, a on nuklearki to čita. Klik, bom! I nakon pražnjenja, znači kad dijete izađe vani, žena će osjetiti ponovno potrebu za blizinom. Znači, jedno dijete ženi generalno nije dovoljno. Ako žena ima prave uvjete da bude majka i živi na prirodan način, jedno dijete je jednako nijedno. Ništa, to je tek početak. Žena treba zapravo roditi puno djece. Koliko? To se ostavlja individualno. To je, žena ima pravo osjetiti to. Ali generalno je pravilo, što danas praktički niti jedna žena nema priliku osjetiti. Ako je stvarno stavljeno pravilne uvjete, svaka žena želi rađati. Apsolutno, maternica samo wow, i ne možete se vi pomoći tu. Ali nismo, prosti, ali onak, mislim, okej, okay, poistovjećujemo se s tijelom, ali nismo, mislim, onak, ispada kod su neke mašine koje, ono, nemamo... Zašto ispada? Drugo. Zašto ispada? Ne ispada, nego to tako je. Krišna je stvorio to tijelo kao stroj. Mi nismo, ispada da smo mi mašine koje samo smo tu da zarađujemo novce. Je li to istina? Da su muškarci mašine za zarađivanje novaca kad obitelj dođe. Ha? Ako žele. E, joj, što ti je argument super. Sad biti najradije. Pa, ne govorim da je moj argument super. Da sam nema ja... ako žele. U večkom društvu, mi govorimo o idealnom društvu, nema izbora. Muškarac ispunjava svoje uvjete, žena svoje. Muškarac je stroj za stvaranje novaca i za zaštitu obitelji, žena je stroj za pravljanje djece i odgajanje istih. Ali ti nisi žena, ti si duša, ti imaš samo taj stroj i dok imaš djecu moraš se ponašati u skladu sa preporukama stroja. To ne znači da ćeš samo to raditi cijeli dan. Naravno da ćeš imati svoj duhovni život i svoj društveni život i druge žene i druge obitelji i tako dalje. Ali mi govorimo o onome što ti moraš napraviti. Kad to napraviš, onda ti radiš što hoćeš. Kaže se, svoje dužnosti obavi, onda radiš što hoćeš. No. Jel djeca spavaju, jesu sita, jesu čista, jesu. Jel kuća sređena, sve je hrana donešena, je. E sad vas dvoje možete reći što hoćete. Šetajte, pjevajte, skačite, putujte, dok god ste obavili svoju dužnost. Dok niste, vi ne postojite za ovaj svijet. Dok nismo svoje dužnosti ispunili, mi nemamo šta glavu digniti i reći, ali ja bi ovo, jel nemoš ti ništa dok ne ispuniš svoje dužnosti. Ako više, prosti. Da. Materijalnu dužnost. Da. Materijalnu dužnost. Koje je Krišna propisao. Pa je, ali postoje i druge stvari iznad toga. Da, postoje druge stvari iznad toga, ali onda ne smiješ imati seks i djecu i brak ako želiš imati stvari koje su iznad toga i ne želiš da te stvari budu prioritet tvom mantranju. Naprimjer, kad žena ima dijete i ima isto, mora mantrati svoje krugove. Mora 2 sata na dan mantrati. Ima 3 djece. I dođe kraj dana, ona nije odmantrila krugove i još ima posla kod djece. Šta će zanemariti? Okay. I šta je Prabhupada rekao za to? Šta je naš učitelj rekao za to? Znate? Ha? Da je to upravo u redu. Da su ženi, njena djeca, zapravo njena božanstva. I da ona treba obožavati svoju djecu, da je to obožavanje njega, Krišne.
I stoga, ono što žena treba samo je prihvatiti to, jer ja znam da se danas žene tome opiru, ali nije uopće fair da pokazujete taj otpor kad vam mi nismo ni ponudili prave uvjete. Normalno da ćete se opirati rađanju kad vam još nismo do sad ponudili prave uvjete. Kad bi vam ponudili prave uvjete, ja ti garantiram da bi ti htjela rađati. Apsolutno, jedno za drugim. To, a ti to ne možeš ni znati kako je to, još nisi ni sprobala. A mi muškarci ne znamo kako je to. E, zadovoljstvo, sreća kad žena zatrudne. Još jedno dijete, cijela zajednica, mi muški onda vori, skači, trči, ono, rolaj se po zemlji od ekstaze. To je super, ali mi to ne, sada ono, trudna si. Oni mi, majko, je stvarno trudna, ono, šok na srce, strah. To nisu prirodne reakcije, ni muškarca, ni žene. To su autodestruktivne reakcije. Lazarev je govorio o tome da kada nemamo pravilne uvjete i nismo pobožni, mi zapravo ne želimo rađati, odnosno želimo zaustaviti našu lozu, želimo zaustaviti život, želimo da ljudska vrsta, naš, ova tijela koje mi imamo, naša loza, da više ne postoji. To znači ne želimo život, to se zove život, to je antibiotik, protiv života, mentalitet antibiotika. Ok, znači kad bi imali idealne uvjete, žene bi htjeli rađati, muškarci bi htjeli raditi sa takve žene, teško, svaki dan do kraja, dok od njoj treba on će. I ako treba on će dan, noć raditi, njemu će to biti zadovoljstvo, dostojanstvo, ne ponos, nego dostojanstvo će ležati u muškarcu koji kaže, jo, imam ženu, imam 10 djece, wow! Jo, radim sve to, ranim, wow! I drugi kažu, koji sti lav? Koji sti lao čovječe, pa ti bi trebao biti lider ovdje. Ko ovdje ima najviše djece? On. Aj, ti si poglavica sela. Zašto? Ne moraš ni objašnjavati više. Imaš toliko djece, to znaš da si ekspert. Jel ti žena zadovoljna? Iš, evo, odi doma pa gleda. No, žena ozarena, sva djeca po njoj, ona u ekstazi. Znači, šta žena dobije? Dok dođe 6., 7., 8. djete, ja ne kažem, neka će žena samo dvoje ili jedno, ali generalno prije žene su rađale, išli su do brojke 10, iako može i dalje od toga. Znači, uzmite ovo sa rezervom. Kad bi bili idealni uvjeti, maternica bi ženi govorila sasvim jedne druge stvari. Ne samo maternica, štitnjača, sve živi, svi živi ženski organi unutra. Bi govorili rađaj, rađaj, to je ono, to je to. A, i onda ono što žena zapravo rađa, žena rađa svoje romantične veze. Ona rađa romantične veze i sa muškarcima i sa ženama. To znači, ono što inače traži u romantičnoj vezi u današnjem dobu. Hoćeš li me zauvijek voljeti? Hoću. Jesam li ja tebi najljepša? Jesam. Jesam li ti potrebna? Jesam. Hoćeš li me ostaviti? Neću. Hoćeš li ikad drugu naći? Neću. To je ono što žena želi čuti. I kad muškarac sve to kaže njoj, da, neću, sve potvrdi, da li žena generalno vjeruje? Da. Žene povjeruju to. Nevjerovatno. Ovo je doslovno materijal za viceve i smijavanje vašeg roda do besvijesti. Da vi nama povjerujete kad mi vama kažemo takve stvari. To je laž od početka do kraja. Nikad nije bila istina i nikad neće, nikad ne može biti istina. Tek sam te upoznao. Kako te mogu voljeti najviše na svijetu? Tek te znam godinu dana. Prije toga nisi postala u mom životu. Kako je moguće da te volim više od svog brata, sestre, oca, majke, psa, prijatelja iz osnovne škole? Oni su mi svi važniji u životu od tebe i kad dođe frka, pokazat ću ti to. I ako žena želi uporno od muškarca da je on bude to njoj i ona da njemu bude to, morat će doživjeti razočarenje i zaslužuje ga. Žena slomljenog srca je žena loše inteligencije. Ne postoji slomljeno srce, postoji samo povrijeđeni ego. A ego mora biti povrijeđen da bi se promijenio. Tako, ženino srce zapravo traži odnos, zapravo ono što žensko srce traži, odnos koji svaka žena traži, jedino ga može naći u svojoj djeci. Jedino. U muškarcu može privremeno, to je ta iluzija, kao što muškarac će onu mladost i slast ženinog tijela i uma samo kratko vrijeme imati. Žao mi je, drage djevojke i žene, ali vaša mladost i vaša strast i uživanje u vama jako kratko traje. Vi jednostavno prestanete biti ono najljepše jako brzo. Vaše se tijelo jako brzo mijenja, sorry, i to vi same znate. Jako brzo prolazite kroz promjene. Jedno, dvoje, troje djece i vi već ne izgledate kao nekada.
Šta ako smo mi vezani za tu ljepotu? Gotovo, mi smo garantirano vas ostavljamo. Ne mora čak biti fizički, ali u umu definitivno. I se vaše tijelo jako brzo mijenja. Vi se brzo udebljate, posjedite, vide vam se na bore na licu. Samo malo da je jedno dijete imalo teže djetinjstvo i to vi ćete osjetiti to na sebi, to se vidi. Ako muškarac je vezan za mladost, za nategnutost i tako dalje, na zdravlje. Da, garantirano, vi praktički birate muškarce koji će vas ostaviti onda. Zato treba odabrati muškarce koji voli djecu, koji voli majku. I zato ako on voli svoju majku, voli će tebe kao majku, jer je to tvoja uloga do kraja života. Jednom kad rodiš, to je ono što si ti dominantno. Majka, a ne žena, ljubavnica. I ne možeš samo odabrati biti ljubavnica, kad je tebe volja. Danas se osjećaš kao da si seksi, da si ono baš ono super koka i sad želiš biti svom mužu ljubavnicom. Ne, je li njemu do toga? Je li bi to bilo ispravno to sad raditi? Ne možeš mijenjati uloge kako je tebe volja. Zašto? Jer to ostavlja posljedice. Tebi će biti danas ugodno, ali šta ćeš mužu svom napraviti? Danas će ti on dati seks ili malo romansa, a on će sutra tražiti još, jer je takva naša požuda. Vi dobijete zadovoljstvo, vaše je zadovoljstvo 9 puta jače. Naše je 9 puta slabije, znači površno. Malo se zadovolji, opet, jeste kad vidi muškarce? Stoje na trgu negdje i onda gledaju žene. O, mala, ajde, ima da te ženim, ima da te ženim. Sad ja malo karikiram, recimo, malo muškarci se napiju, odmah pokažu kakvi su. Jel? On bi te odmah ženio. Odmah sveću da ti dam. Kako ona ide od bijelog dugmeta? Ona? Sveću da kuću da prodam. Kuću da prodam, da. Sa jaranima potuču se. Ovo, ono, sve ću samo da budem tvoj, hoću biti tvoj. Ovo, ono, samo da sam tvoj. Yeah. I kako ono kaže, ne vjeruj mi, lažem, jel tako ti je mala moja, kad ljubi bosanac. Ne vjeruj mi, lažem te. I kad ti kažem volim te, ne vjeruj mi, lažem je. Long term memory, memorija se onda skočila. Evo, prosim. Ja, reći. Nisu li žene u iluziji? Znači da je njegova nikad neće ostaviti po muškarci, inače... Hoće ako su u neprirodnim uvjetima, djeca će onda htjeti otići, neće htjeti biti sa roditeljima, ali u neprirodnim uvjetima ti nećeš biti prirodni roditelj i neće ti dijete na prirodni način odgovoriti na tvoje roditeljstvo. Naprimjer, neprirodni roditelj se još više muči, a dijete ga mrzi zbog toga. U gradovima se mi još više mučimo sa djecom jer nisu prirodni uvjeti i zato što im ne daš adekvatno majčinstvo jer su neprirodni uvjeti, oni će te zbog toga mrziti. Odnosno otići od tebe i neće htjeti brinuti o tebi u starosti. Zato ja kažem, u neprirodnim uvjetima žene ne žele rađati jer znaju da od toga neće imati nikakve vajde. Neće niko zaštititi ni muškarac ni žene. Žene duboko unutra osjećaju to. Zato ne žele biti majke. A kad ne žele biti majke, muškarci ih prihvaćaju kao kurve. Mi ne znamo na drugi način, razumiješ? Ono, mogu te prihvatiti kao ženu, ali ti kao moja žena moraš biti majka, isto. Inače si mi uvijek ljubavnica. Zašto muškarci ostavljaju žene s djecom? Zato što previše traže žene od njih. Traže da su im muškarci ono što muškarci ne žele biti. Imaš djecu, to je ono što ti djeca. Žena ne zna, nije odgajana da je djeca daju ono što treba. To traži od muškarca, nije zadovoljna, a on vidi, aha, niti odgaja djecu, niti je zadovoljna sa mnom. Što će ja onda s njom? To je ono kroz su životinje. Životinje plodi, životinje. Da, i samo on. Upravo to. Ko pas, on je ko pas. Ali najviše, kužiš, kad bi recimo kuje se sve organizirale, nećeš dok se ne pobrineš za mene i dok ne radiš za ovo, za štenad, onda bi vjerojatno i među psima bila druga priča, ali oni su pod utjecajem prirode. Mi to možemo, žene to mogu. Zube nam pokažite, stisnite noge, obucite se, nemojte se otkrivati, pokazivati kao da ne vrijedite 10 kuna. Žene moraju pokazati svoju vrijednost, nećeš dobiti niti vrata. Niti članka dolje nećeš vidjeti dok mi ne osiguraš doživotno da ja mogu biti majka svoje djeci i da ja mogu biti zadovoljna sa svojim intimnim vezama, tako da tebe ne gnjavim, da ti možeš biti gdje? Okay. U celibatu. A, naravno, žena će upravo ovako izbaciti danas, to znači povrižena maternica. Ali zapamti, govorimo o idealnim uvjetima. Ako ne zadovoljimo idealne uvjete, ništa od ovog ne vrijedi, ništa ne možemo ništa od ovog ni prakticirati koliko god da probamo. E, tako je, nemoguće u ovim uvjetima, ovi su uvjeti nemogući, ali opet ne želim govoriti
pod uvjetom da živimo u ovim uvjetima, ništa ne funkcionira. Evo, smislam nešto. Reci. Ovo je društvo šude. Je? Šude su izjednačene sa ženama. Jes, ne, niže, da, ali onda obi su i niže. Onda, mislim, onda, i sad mislim, ako... Što hoćeš reći? Da nemamo uvjete? U položaju, čitavo vrijeme. I žena je, i ne bi trebali biti. Pa ne bi trebali, ali bit ćemo. Nećemo biti. Ma hoćemo, zato što Kali Yuga... Ali nije jugo... više Kali Yuga. Imamo sljedećih 9500 godina Satya Yuga. O čemu pričaš? Kali Yuga je završila. Kali Yuga je završila prije 500 godina. Mi sad živimo u doba Satya. Ma da. A? Nije. Je. Kali Yuga je završila. Nije. Piše u Bhagavad Gita da je 5000 godina Kali Yuga prošlo i da još sljedeći 400 i ne znam koliko tisuća. 427000 godina još traje Kali Yuga. I unutar ove Kali Yuga... Prije 500 godina kad se pojavio Čaitanja Mahaprabhu, započelo je zlatno doba u kojem je moguće dostići predano služenje da. I znanje i povezano sa gurom, unatoč sve prožimajućem utjecaju doba Kali, gdje to inače ne bi bilo moguće. Da nema utjecaja zlatnog doba, koje je počeo kada je renesansa počela, Čaitanja Mahaprabhu kad se pojavio, mi sad ne bi ovdje sjedili i ovome pričali. I ako bi, završili bi u zatvoru, bičevani i razapletiti. To je doba Kali, ok? I to će biti nakon 9500 godina, to jako brzo prođe. Opet, samo mrak. I sljedećih onda 417000 godina će biti ništa, samo degradacija. Pogledajte, u stvari, ima 8, koliko? 7, 8 milijardi ljudi na svijetu, sad više niko ne zna. Da. Sad recimo, sve se vodi u tom smjeru da se smanji broj ljudi na svijetu. Znači, u Kini je bilo jedno dijete, kod nas imaš ugovoreno 3 mjeseca, žene ne mogu ostati trudne i da hoću. Da, ne ohrabruje se. Da, i hoću reći, zapravo se ide na ka tome da se smanji broj ljudi na svijetu. Da. I znači, šta se dešava sa tim dušama koje se ne mogu inkarnirati onda, kao ljudi, jel? I se smanji zapravo, možda nas ima previše, otkud te duše su opet došle sad? Duše stalno dolaze iz duhovnog svijeta i iz materijalnog svijeta stalno se vraćaju nazad. To je znači otvoreni promet. Duša ima beskonačno u materijalnom svijetu i u duhovnom svijetu. Nema nikakvog deficita. I tijela ima dovoljno, tijela se stalno stvaraju kao što vidiš. I nije ova planeta jedina planeta. Znači svaka planeta je nastanjena životom, ali u drugoj dimenziji. Tako postoji isto ovako ljudoliki, neke forme ljudolike, ljudske, slične ovima, skoro pa i iste, na drugim planetama i oni žive drukčije živote i tamo isto duše imaju priliku dostići samospoznaju. Nismo ni jedina planeta. Tako da, ako na ovoj planeti niko ne želi roditi dijete, ima planeta na kojima hoće i uvijek će biti neko koji, mislim, seks, hello. Ljudi imaju seks, razumiješ, to je nešto bez čega... U ovom materijalnom svijetu to je najjači poriv koji imamo, seksualni poriv, poriv za razmnožavanje, tako da je tu je Krišna osigurao da će uvijek biti potomstvo. Tako, broj ljudi na planeti Zemlji, planeta Zemlja po našem duhovnom učitelju može primiti još 5 puta više ljudi, ali ne naseljeno na ovaj način. Znači, toliko je zemlje, šume i polja za industriju. A ovo ostalo, ljudi su strpani u gradovima, umjesto da žele da žive na tim poljima koji su za industriju, ljudi žive u gradovima, a zelene površine se uništavaju. I zato ne može toliko ljudi biti na planeti Zemlji, zato nas je previše, da nas je duplo manje, nas je 10 puta manje, bilo bi nas previše, nas je 10 puta manje. I da se naš broj ne povećava, naše zagađenje planete bi se nastavljalo dalje, rapidno. Tako da broj ljudi kompletno nije bitan. Znači, kad bi mi živjeli prirodnim životom, prirodnim, ništa nastrano, ništa nemoguće, ništa utopija, prirodno, ono što je prirodno je najlakše. Tako ćemo to gledati. Znači, ono što je prirodno je najlakše. A kad bi živjeli na taj način, moglo bi biti još 5 puta više ljudi i svi bili siti. Ima dovoljno zemlje, ima dovoljno uvjeta, ima dovoljno svega. Ali mi odlučujemo živjeti po svome, mi želimo... blokirati majku prirodu i živjeti na neprirodan način. Mi volimo neprirodno, volimo automobile, struju, internet i sve. Nama je su, ajme super, pa mobitel je super, mobitel je tako koristan i super. To je sve inferiorna tehnologija. Kako može mobitel biti super ako ti uzrokuje tumor na mozgu? To je inferiorna tehnologija, to zapravo nije tehnologija. Ja, to je oružje za samouništenje. I ne donosi nam kvalitetniji život. Ne donosi nam kvalitetniji život. Nije kvaliteta života povećana s tim ako idemo živjeti u kanalizaciju i onda izmislimo neke rapidne mirise za prostor, ove, kako se zovu, osvježivače prostora.
onda imamo digitalne osvježivače prostora. Viš, sad smo napredniji. Sad nam, sad zamirišemo ovaj smrad u roku od 6 sekundi umjesto u roku od 6 minuta. To nije napredak. Napredak je da izađeš iz kanalizacije. Da shvatiš da živiš u izmetu. To je onda napredak. Ali ako ti ne shvatiš da živiš u izmetu i samo pokušavamo popraviti situaciju, i još je pogoršavamo još više s tim. Šta se događa ako idemo zapaliti mirisni štapić u kanalizaciji? Eksplozija. Eksplozija, da. I onda idemo da spriječimo eksploziju, idemo sad neku tehnologiju napraviti da kad upalimo to, da ne bude velika eksplozija, ili da samo ubije one slabije, a da mi jači preživimo. Viš kako smo sad napredniji, ovako nije bilo prije u kanalizaciji. Kad gledamo stognju, to je zastrašujuće, pa prvo se makni iz kanalizacije, pa te onda smatramo naprednijim. Da si nešto napredovao. I onda ono što se događa je da žena nakon što rodi x broja djece, osjeti potpunu ispunjenost i onda jasno i glasno svom mužu kaže dosta. Ona će osjetiti nakon zadnjeg djeteta dosta, to je to. Taman je toliko dovoljno. I onda taj broj djece će njoj donijeti toliko unutarnjeg zadovoljstva da će ženi u potpunosti nestati požuda. Žena više neće imati nekontroliranu želju za seksom. Ne da je neće imati. Žena se može razviti, može žena i muškarac i žena. Ne znam u kakvom da su celibatu, samo malo da ode u svoje misli i želja za seksom se rodi. Već će biti u potpunoj kontroli. Ako ne želim da me seks uznemirava, nećemo uznemiravati. To je visoki duhovni napredak. To je pravi celibat za ženu. Znači, rodi puno djece, bavi se puno oko djece, obitelj ovo, ona i žena onda izgubi želju da više da se ponaša na način ono koji sugerira seksualno, senzualno ponašanje. To ne znači da neće biti lijepa i privlačna. To ne znači da se neće ukusno odjenuti i staviti nakit i tako dalje. To ništa od toga nisam rekao. Samo govorim da žena neće imati požudu više. Kad žena nema požudu, žena može biti guru jednako kao i muškarac. Kompletno na istom nivou kao muškarac. Onda. Kompletno što se toga tiče duhovnog života. Isti kapacitet onda ima. Mogu pitati jednu stvar, sad pošto je ovo moderno vrijeme, malo skraćam temu. Jako puno žena nema ili priliku za obitelj ili ne znam, previše birka ili ne znam šta i nemaju djece i ovo je ono i je orijentirano ili na karijeru ili na ne znam šta. Znači automatski žive život muškarca zapravo. Yeah. I zapravo samim tim zapravo ona ima priliku da postigne oslobođenje ili šta znam. Jer nema djece koje odvlače, mislim i ružno da će jedna želja. Ali onda mora živjeti kao muškarac u celibatu. Ne, ali ako žena trči za karijerom i druži se van, ima društveni život, onda ne živi u celibatu, to nije celibat. Znači, za ženu društveni život dolazi u obzir jedino ako ima obitelj. Ako nema obitelj, onda je pitanje kakav ti to društveni život imaš. Jedino ako imaš duhovne, naprimjer, evo, ovo je sve druženje, mi se svi družimo. Ali ovo je celibat. Ovo je celibat, jel ovo su diskusije, druženja, znači ja se družim sad s tobom, ti si žena, ja sam muškarac, kakav je ovo celibat, ja ne bi trebao s tobom pričati, ja ću s krunom, ja ću njega gledati, ne tebe. Ali ja gledam u tebe kao duhovnu dušu, ti gledaš u mene kao duhovnu dušu, odnosno trudimo se, naš razgovor to inicira. Ne inicira da me ti gledaš kao tijelo, ja ne govorim o stvarima koje ne bi trebao, i ako ikad budem, upozori me, ako ikad budem koketirao i flertovao, znaš, i bilo što drugo sugerirao, ti kaže, čekaj malo, ovo mi se čini kao tjelesni odnos, je li to ok? Znaš, ono, postavi pitanje, je li ovo ok? Dok god mi komuniciramo kao duše, mi uzdižemo jedan drugoga na duhovnom nivou i naš odnos je odnos u celibatu. I tako muž i žena bi isto trebali imati odnos, tako da njihov odnos zapravo uzdižu jedan drugoga do nivoa ljubavi prema Bogu, a ne nivoa ljubavi prema mojim grudima ili mojim mišićima ili mojim genitalijama. To nije ideja da to volimo jedan u drugome. Nego da zavolimo jedan drugoga kao duhovnu dušu i da naučimo gledati jedan drugoga kao duhovnu dušu i da vježbamo, muškarac i žena bi trebali vježbati služenje Boga, jedan na drugome. I zato žena ne treba reći muškarcu što da radi, niti muškarac treba govoriti ženi što da radi. U braku muškarac zapravo ne treba zapovijedati ženi. Muškarac koji mora zapovijedati ženi je muškarac koji ima neposlušnu ženu ili koji ne zna upravljati sa svojom ženom ili sa sobom ili sa svojom obitelji. Nema nikakvih zapovijedanja. Svako zna svoje dužnosti i drži ih se. I prije ćete neki susjed upozoriti da ne služi svog muža kako treba, nešto što će to tvoj muž reći.
Njemu neće padat na pamet da tebe ide ispravljati, pa valjda znaš svoje dužnosti. Neće te on neće kvariti tu idilu. Jer kad sve radiš ti kako treba i on radi kako treba, onda se tek ljubav može stvoriti. Ljubav se ne stvara na prvi pogled. Ne postoji ljubav na prvi pogled. Samo požuda. Ljubav se stvara, ljubav se zaslužuje. Ljubav se dokazuje u materijalnom svijetu, materijalna ljubav. Mi govorimo o materijalnoj ljubav. Ona se mora zaslužiti, ona se mora dokazati, ona se mora konstantno obnavljati. To je staž. Ljubav je staž, a ne moment. To nije moment, ljubav nije osjećaj. Ljubav je potreba za davanjem, u kojoj nema potrebe za uzimanjem. Žena služi svog muža kao da služi Boga i ne traži za sebe ništa za uzvrat. Ona samo traži da ima priliku da ga služi, da ima priliku da radi svoju dužnost. Muškarac, isto to. I onda se nadmeću ko će bolje svoju službu, ko će bolje služiti. Žena se trudi da mu toliko udovolji da ovaj ne zna gdje mu je glava. I muškarac se trudi da je toliko služi, zaštiti i udovolje da ona ne zna gdje je glava, gdje je srce. U takvom odnosu seks samo kvari takav odnos. Trljanje i maženje, ono, senzualno, samo kvare takav odnos. I ni muškarac, ni žena neće htjeti kvari takav odnos kad ga jednom stvore. Ako ga stvore, takav odnos treba zaslužiti. Prava romantična ljubav se itekako može stvoriti, ali ona se zaslužuje. Romantična ljubav u braku može doći isključivo nakon što se odgoje djeca. Tek onda muškarac i žena mogu se okrenuti iza i reći: wow, svaka ti čast, stvarno si mi bio ono štap, stup, temelj, prijatelj, pomoć, hitna pomoć, vojska, padobranci, sve si mi bio u životu. Gledaj šta smo napravili, odgojili smo ovako djece, gledaj ovaj dom, veliki izgradili. Ja tebe volim. I ako mi kažeš da me voliš, ja ti apsolutno vjerujem. Ne moraš mi to ni reći. Naša aktivnost dokazuje tome. I ako muškarac i žena ne moraju i reći jedan drugome, ako bi riječ volim te samo pokvarila osjećaj, onda je to prava ljubav. Onda je to prava materijalna ljubav. Kada zapravo njihova djela jedan prema drugome govore, vrište cijelo vrijeme, volim te, obožavam te. Djela isključivo, riječi su jeftine. Riječi su jeftine, osoba koja se pali na riječi ima plitke emocije, ima plitku percepciju, užasno je povrijeđena. I ne traži istinske odnose, nego samo privremen fix. I mi ne bi trebali takvim ljudima dati to. Ne bi trebali sebe dati ljudima koji traže samo privremen fix. Ne bi trebao muškarac ići zadovoljiti ženu samo zato što ona izgleda usamljena i sama i jadna, pa će on sad biti njen Jack. Ti joj ne možeš biti ono što ona traži. Ona traži odnos sa svojim djecom. Zauvijek, do kraja života. Nikad neće tvoj sin reći: našao sam drugu mamu. I tu možeš biti sigurna. I to ti mora biti glavno zadovoljstvo, da imaš to. Nije ti jedan sin dovoljan, radi ih više. Vrlo jednostavno. Imaš mogućnost, imaš slobodu. I ako žena kaže, a ovo je ono, ako žena kaže svom mužu: ja želim imati dijete. I muž može zaraditi za njega. Muž nema izbora reći ne. To je ženska odluka. Ona hoće više djece, on mora dati. Ona hoće 20 djece, ajmo, celibat. Celibat znači daju djecu. I onda muž i žena mogu imati seks svaki dan. Svaki dan. Dogod je svaki seks otvoren za novo dijete. Svaki dan mogu imati seks i taj se seks smatra uzdržavanjem od seksa. Uzdržavanjem od uživanja. Ne smatra se griješnim, već pobožnim. To mi spada da cigani imaju jako vecki ustroj društva, na primjer. Ako da, samo što oni tu djecu ne odgajaju svjesnosti Krišne, ne odgajaju je kao djecu pobožno, nego kao životinje, stoga to nije to pobožni seks. Oni su baš kao životinje. Ovo je odnos mame i djeteta, jako mi to posesivno zvuči, ona i... Zašto posesivno? Posesivno znači da majka ne želi da jedna druga žena voli njeno dijete. To znači posesivno da ga želi samo za sebe, ali to majka koja ima pravi odnos sa svojim djetetom baš će suprotno htjeti da ga vole svi. Ako se ona realizira kroz to dijete i tu svoju romantičnu ljubav, onda ima tu potrebu. Ne, to je greška, to misliš na muškarca. Znaš zašto žena to ima za muškarca? Zato što zna da će ga izgubiti, zato ga želi posesivno.
zato što zna da će ga druga žena odnijeti, zato ga želi posesivno. Majka nema šanse da razvije posesivne odnose prema svom djetetu, jer zna da nema kompeticiju. To je to. Napraviš odnose sa ljudima u ovom svijetu s kojima znaš da nećeš imati nikakvu kompeticiju. Nema nadmetanja. Ti si majka i that's it. I ako si dobra majka, oni tebe obožavaju. To nema šanse. Nema šanse nikakve. Krišna garantira da ako ti pravilno svoju djecu odgojiš, oni te neće sa dlana pustiti cijeli život. Rodi dvoje, troje sinova i oni će se tući kod koga ćeš biti ovoga u stare dane. Oni će jedva čekat se udati, samo da tebe, stari sin, jedva čeka se ženiti da tebe pokupi skupa. Da čača može ići u hram, na hodočašće, a da on tebe fino uzme, tako da ti i njegova žena ko... Ti si sad majka i njegovoj ženi isto tako, ona ti je ko čer. Ona je pod tvojom kontrolom, da tako kažem, ali ljubavi. Razumiješ, ti sad moraš s njom biti ono koji je jedno tijelo. Tako da vas dvije osigurate da vaš muškarac, znači tvoj sin, a njen muž, da ostane u celibatu. Svađaš? To je ta ideja. Vas dvi se trudite da on bude muškarac, da ga ne oslabite, već da ga ojačate. Jer kad dođe jedan dan, a doće dan, da on mora biti jak, on će biti jak. Ako ga vi učinite jakim. Ako je muškarac slab, to su žene učinile, majke. Žene u obitelji. To je to. Pitati jednu stvar. Danas, pošto je tehnologija toliko napredovala, zapravo muškarci i ženama nisu toliko potrebni. Da. Mislim, pa sad dolazimo do situacije da recimo ima jako puno ljudi koji su samci. Ne bi sam čitala da ima oko 40-50% ljudi na zapadu koji žive kao samci. Mm-hmm. Da je to njima automatski prilika možda da se otisnute neke duhovne vode. Je. Izvrsna situacija, zato doba, ovo nije doba Kali. Ne. Trenutno ne živimo stvarno dobu, zapravo, ovako se kaže, živiš u dobu Kali ako želiš, ako ne želiš, totalno ga možeš izbjeći. Znači, doba Kali se neće završiti kako je ovako, nećemo mi gledati neku Atlantidu ovdje i raj na zemlji. Ovaj kaos se nastavlja dalje, nastavit će se dalje, ali za nas koji ne želimo to, bez problema. Znači, mi imamo sve uvjete da to, znači u pustinji imamo jednu oasu, reci. Okej, u redu, ali isto je postoje primjer. Mislim, ne znam, zaboravila sam točno, ali znam da ona djeca koja su bila odgajana u Australiji, gdje su oni imali ono svoju farmu, znači odrastali su u zajednici. A ne, bio nekakav dokument u Australiji. Šta je bilo? Uglavnom, i sad ta djeca, ne znam, su ili u srednju školu ili na nekakav fakultet, opet se morala suočiti sa... Da, zato što ovi očito nisu osigurali uvjete da djeca idu na školovanje. I ko im je stavio u glavu da idu na fakultet? Zašto bi djeca išla na fakultet? To je totalna idiotarija. To nisu škole, to nisu edukacijske institucije, to su institucije treninga gdje se oni treniraju da budu dio industrijskog pokreta, razumiješ? Da budu dio radničke klase u industrijskoj revoluciji. No, nema veze s njima, niti jedan fakultet danas koji postoji, osim alternativnog, nema veze sa tvojim osobnim potrebama, osobnim razvojem i osobnim boljitkom. Ima samo veze s tim da budeš korisna svom šefu. Taj dio znam, ali ono što sam samo htjela ovime reći je samo taj dio da jednostavno je nemoguće izolirati ljude od utjecaja Kali Juge. Možeš. Znaš, govoriš stvari koje su totalno pogrešne, sorry. Dobro. A to znači da nemaš dobro uvjerenje. Ne, ništa personalno, samo ti kao ono režem ti onako kako vidim da je, da, kako ja imam uvjerenje i koje argumente ima. A ako tako razmišljaš, ja isto tako mogu reći, ovo je doba Kali, mi imamo jako loše umove, ne možemo mantra 2 sata svaki dan. Ne mogu ja slijediti svaku instrukciju koju mi guru kaže. Ne mogu ja sad uvijek samo Krišnu obožavati. Znaš, mogu ti dati toliko tisuća takvih argumenata koji su tako razvodljeni i reći i argument je Kali Juga, znaš. Takvi su uvjeti danas. A sve je zagađeno. I stoga meni nekad dođe da nekog zakoljem tako sa strane i tako mi dođe, gdje to je jednostavno smogu u zraku. Ja sam generacija smogovaca i meni jednostavno dođe neka kvaranta ura u glavi. I skočim, jel to normalno? Je, danas su svi ludi. Ali ću onda završiti u zatvoru. Što je ta panta? Mogu si ja dati, ima to predanje, ali ću završiti u zatvoru u ludnici. Tako da. Ja, samo ti. Znači, ta Satya Yuga o kojoj pričaš, u biti ovisi o tebi. Da. Ne. Ona je tu prisutna. Ovisi o tebi da li ćeš je aktivirati. Da je kompletno Kali Yuga, ne bi ovislo ništa o tebi. Kali Yuga nema, gotov si onda. Jednostavno si prekinuo. Kao recimo srednji vijek.
Što su oni mogli u srednjem vijeku, nego ono, dobivati udarce od religije, koja nije bila religija nikakva, ni dan danas, i samo misliti, joj, ako ima Boga, neka ide k vragu. Razumiješ? Ja nisu to smjeli izustiti na glas. Razumiješ? Mi danas drugčije razmišljamo. Mi imamo priliku govoriti o Bogu kao o dječaku pastiru, koji pleše sa svojim radarani, koja je isto Bog. To je isto Bog, ova žena gore, i on se s njom grli, i on svira flautu, i oni... Mislim, zamisli u srednjem vijeku tako nešto reći. Ma ono, koliko si riječi izgovorila u rečenici, toliko bi te godina mučili na križu, razumiješ? Samo da istjeraju vraga iz tebe. A mi danas, ma samo prije 100 godina da smo o ovim stvarima govorili negdje u Hrvatskoj, sotonizam, najteže vrste, mi bi bili doslovno ubijeni. Ili bačeni u neki gulag, najgore vrste, i ubijeni tamo. Ako činjenica da ovo možemo javno, još na Facebooku mi govorimo, mi ćemo sada bogohulje ovdje, a? Blasphemy. A? Sve što mi ovdje govorimo je teško bogohulje za veliku većinu religioznih, takozvanih religioznih ljudi u ovom podneblju. Teško, i da samo se da nazad crkvi moć u ruke, da vidiš kako bi Kali Yuga ponovno došla nazad. Tako da i te kako smo u Satya Yogi. Mi imamo svaku priliku i toliko svetih mjesta ima na kojima možeš sjesti i totalno kakva Kali Yuga, ti si u Satya Yogi. Ti možeš u svojoj sobi sjesti i u mantra meditaciji ti si u Satya Yogi. Razumiješ? To je poanta. Dalje od Satya Yoga ti si na Vaikunti. Dalje od Vaikunte ti si na Goloka Vrindavani direktno sa Radom i Krišnom. To je jednostavno nedozvoljeno u Kali Yugi. A mi imamo tu priliku. Božanstvo ima tu Kali Yugi. Moraš to naučiti prepoznati. Opaska. Imaš Kali Yuga um. Izvoli izaći iz njega. Reci. Da, nastavim sa pitanjem od Ane i od gospođice Jansimone. Mislim da više na to da je prirodno to da sinovi i djeca se odvajaju od matere. Znači ona je u iluziji kad ona misli da sad ima vječnog partnera, vječno ispunjenje svoje emocije, jer ona mora se odkašiti. Da, da. A kontradikciju vidimo tome da kažeš da žena mora pripoznat koliko je muškarac vezan sa svojom mamicu. Mm-hmm. Ako kažeš on jedva čeka da pokupi mamicu i smjesti u njegov, u svoj dom, onda tu malo gdje ta granica mm-hmm. se može tu baviti. Vezan za svoju mamicu misli se na nezdrav način, drago mi što smo to. Znači, ne može živjeti bez žene. On će uzeti mamu sa sobom, zašto? Zašto će muškarac povesti sa svojom ženom i svojom majku? Ako je moguće. Radi koga? Radi djeca, naravno. Šta njemu treba? Njemu žene, muškarcu koji je u celibatu, žene samo smetaju. Ako nema obitelj, žena samo smeta. Ne radi toga šta je ona, ne radi toga šta smo mi. Razumiješ, toliko različiti da jednostavno ta kemija smeta. I mi ženama isto. Zabavno je kratko, onda počnemo ići na živce jedan drugome. Počnemo se skrivati jedan drugog. Imati svoju intimu, svoje prostore, ono, to nikako ne ide, ta kombinacija. Ali ako ćeš imati djecu, ako ćeš početi praviti djecu jedno za drugom, tvoja majka je apsolutno nezamjenjiva, ili njena majka, svejedno, neka njena majka dođe. Ono, tebi je svejedno. Samo da je starija neka žena koja će njoj biti autoritet, koju će ona pitati za sve, s kojim će ona pričati i ona će je savjetovati, voditi u svemu, da ti ne moraš. Da ti ne moraš. I onda će cijelo kućanstvo voditi, ti dođeš, sve miriše, sve je skuhano, sve je čisto, djeca su zadovoljna, predivna, ti nemaš šta nego teško radi za to. I one kao zahvalu za to što ti teško radiš, bez da im prigovaraš, bez da ih maltretiraš i tako dalje, one će biti, žena će biti vrlo sretna da udovolje, misliš šta žena treba muškarcu udovoljiti. Žena anyway, ako živi u kući, ona mora počistiti za sebe. Žena da živi sama, ona mora za sebe počistiti. Ona mora za sebe skuhati. Ona će htjeti opremiti kuću svoje, jer voli za sebe goste pozvati, imati goste i prijatelje. Bar. Da nema nikakvu obitelj. Žena mora raditi one stvari. To je, znači, ako žena kaže, a što ću ja sad tebe služiti, to je nedozvoljeno tako nešto. Ti moraš sebe služiti. Muškarac je samo još malo ekstra. Samo skuhaj ikicu ekstra. Ne moraš za njega ekstra pod pobrisati. Pobriši koliko bi sebi za svoje higijenske uvjete. Muškarac će jednostavno uživati u toj čistoj prostoriji u kojoj ti ovako i onako bi živjela. Stoga žena ne mora za muškarca puno raditi. Zapravo, skoro ništa. Malo veša oprati. Anyway pere svoje veše. Anyway će ga staviti u mašinu ili kako već. Ili ako ima djecu, ona ne može reći da to radi za muškarca. Ona to radi za sebe kad se brine o djeci ili za djecu. Znači, mora skuhat za sebe, mora skuhat za djecu, mora oprat za sebe, mora oprat za djecu. Šta je još par hlača ili majica od svog muža oprat? To nije dodatno za nju velik posao.
Znači, žene ko, ili žena u kući za svog muškarca nema šta puno raditi. Fizički. Ništa. Ona treba samo svoju dužnost kako je treba obaviti. Ono koje bi trebala obavljati čak i da njega nema. I on treba biti zadovoljan s tim da ona samo svoje dužnosti obavlja i on se samo pojavi u kući koja je zapravo njena. Ja? On je tu polu gost uvijek, da tako kažemo. Ti ideš vani, ti pripadaš vani, mi pripadamo vanjskom svijetu i mi vani radimo. Nas nema dugo cijeli dan, neka dva dana, tri, tjedan dana, da bi mi mogli zaraditi, da bi ta kuća bila stabilna, topla, velika dovoljno. Ja? Da ima dovoljno hrane, dovoljno energije, dovoljno sirovina. Da žena može to prerađivati, uređivati, sređivati, kuhati, spremati, distribuirati članovima obitelji i ostalima koji se pojave na njena vrata, razni prosjaci, sve te osobe itd. Vecko doba. Žena je sve to, kaže se, muškarac donese novce, daje novce i ona dalje menadžira s novcem. I ono koliko je on dao, ona toliko rastegne za mjesec dana ili koliko već. Kako on donosi. A ona upravlja novcima. Žena je gazda u kući, ona sve odlučuje. A muškarac ne odlučuje, on samo dođe, on vidi da je sve u redu i on šuti. I on samo se zahvaljuje. Draga žena, ja sam tako sretan što te imam. Jel ti mogu ponuditi 15 minuta masaže? A žena će htjeti svoju mamu doma, ne njegu. Ne mora znači, to opet govoriš na osnovu ovoga što danas u modernom dobu. Zapravo tebi više se isplati njegovu mamu imati, jer ona ga poznaje u nokat i ona zna točno. Ona zna točno kako svog sina zadovoljiti i kako ga dobiti da nešto napravi za tebe što bi treba napraviti. I zato ti je ona najbolji savjetnik. Tvoja mama ne zna ništa o njemu. Šta ćeš u njoj naći? Utjeh, počet ćete ga kritizirati samo bez veze. To ti ne treba. Ne treba ti tim da je tebi dobro. Tebi treba tim da je djeci dobro. To je ono što mi se žrtvujemo za djecu. Kužiš, znači ti postaneš ono koji ideš na radno mjesto neko. To ti je to. I rodit ćeš djecu i sad je to tvoje radno mjesto. Imaš obavezu. Nemaš ti raditi što je tebe volja, nego ono što je propisano. I kad radiš ono što je propisano, onda ti se daje povjerenje da si dobra žena, dobra majka i automatski imaš položaj u društvu da si nekažnjiva. Nekažnjiva. Apsolutno sve što napraviš je dobro. Ono što žene inače osjećaju da jesu, da je sve što žena napravi da je na neki način dobro. Je, ako radi svoje dužnosti, onda je žena apsolutno sveta. Znači, žena se onda može duhovno realizirati kroz djecu? Kroz svu tu obitelj žena jako brzo duhovno napreduje. I u svog muža koji nije vezan za obitelj. Ne da ga nije briga ono, na to, nego on, znaš, on, na njemu ti vidiš da je on sretan sa tim, sa obitelji, sa tobom, sa djecom, sa svim i on zadovoljen, sretan. Zašto je on sretan u sebi ovako i onako? On je povezan s Bogom i to je ono što tebe inspirira. Vidi, moj muž je povezan s Bogom, a ja sam povezan s njim. I automatski ti si povezana s Bogom. Kaže se, ako je žena pravilno povezana sa svojim mužem, pravilno, da je dovoljno samo da je on duhovno napredan. Ti ne moraš biti niti filozof, niti znanje imati, niti strogosti raditi koje on radi. Ništa od toga ne moraš proći. Ono, znaš, život u ašramu i tako dalje, po tom vojničkom disciplinu, to on mora proći. Ti ne. Ti zapravo trebaš živjeti u udobnosti doma, da je tebi fino i udobno, da je on, znaš, discipliniran za sebe. Za sebe, ne da tebe disciplinira zato što on voli hladan tuš pa moraš i ti i djeca i tako dalje. Ne, baš suprotno, on će hladan tuš da bi vi mogli topiti. To je poanta. I to je ono što će tebe držati, znaš, vezanim za Boga, da vidiš kako je on vezan za Boga, kako je on nevezan za ovaj svijet, to će tebe inspirirati. Zapravo ženi bi muž trebao biti guru. Ja sam pitao da ste vi moderna žena, recimo. Da. Recimo, na mom mjestu. Je biste se vi udavali i imali djecu ili ne? Da možete birati. Ja, stvarno bi trebao biti malo u ženskom tijelu da znam kako je to biti danas žena, ali ja ne mogu reći, ali kužim što hoćeš reći. Prvi odgovor je ne, ako ne bi znao ovo, znači moderna žena koja ne zna ovo sve. Znači, obična moderna žena ne bi bio lud tog. Jer nema vidjet će kako stvari, meni nije jasno kako vi uopće želite biti s jednim muškarcem kad vidite šta mi radimo. Da nemamo nikakve dužnosti i obaveze prema vam. Zakon nam omogućuje da vas napustimo u najgore mogućem stanju i da nećemo zato stvarno odgovarati. I ako hoćemo, to će proći oko vremena i onda ćemo odgovarati onoko koliko možemo. Plaćati ili ići u zatvor, to je jako malo. Da nas sudac strpa u zatvor zato što nismo se o vama brinuli.
mislim, to teže ide. Počinje mi se da malo generaliziraš. Je, generaliziran jako puno. Da, to je učestalo da žene ostavljaju muškarca. Je, je, i to isto danas. Nisam ja rekao da to nije. Ne znam zašto to spoj. Ja nisam rekao da to nije točno. Ja nisam rekao žene ne ostavljaju svoje muškarce. Nije potrebno takav komentar dati. Radije postavi pitanje na ono što sam rekao, ne na ono što nisam rekao. Inače dolazimo do toga da ja moram braniti ove neke stavove. Ja ne moram braniti ništa. Dokazi su ogromni vani. Da su žene nezaštićene, frustrirane, da nemaju obitelj, da nemaju dobre odnose sa djecom, iako imaju. Šta imam više govoriti? Svi su dokazi tu da radimo krivo. Sad samo idemo da analizirati šta radimo krivo. A ići govoriti o tome, ali danas je to teško, ma znam, zato i je tako, zato što je teško drukčije. Teško bi, lako bi bilo kad bi napravili ono što mi radimo ovdje. Znači, zato cijeli naš pokret ovdje, kluba Super Sol je da odemo na farmu živjeti. A zašto tako malo bakta živi na farmi, zašto tako bakta imaju relativno malo djece? Zato što smo dopustili da utjecaj do bakali da bude jak na nas. Znaš kako smo to dopustili? Zato što nam se sviđaju proizvodi doba kali. Uživanje koje nam nudi kali, nama se sviđa, mi to uzimamo i dobivamo posljedice toga. Neke stvari nam se oduzimaju, neke stvari nam se nameću. Bolesti nam se nameću, psihičke i mentalne, nedostatak slobode nam se nameće, psihički i mentalni. To nam se nameće, a ono što nam se oduzima je zdravlje, priroda, sreća, povezanost, pravi, istinski, ljudski, društveni život, obiteljski život, to nas se sve oduzima. Tako, u onom momentu kad mi odustanemo od toga da se naslađujemo plodovima ovog doba kali, onda ćemo definitivno otići odavde, jer nam ovdje više neće biti ništa interesantno. Smijem pitati nešto. Pa što nije onda bolje više usmjeravati i žene i muškarce, baš na čistu, mislim tu sad ja kažem čistu svjesnost Krišne, misleći na mantranje Mahamantre, više usmjeravanje u to. Čisto iz razloga što nitko od nas ne zna kad će umrijeti i svrha ovog života je znači da u biti, ako ne možemo se osloboditi, barem da se uzdignemo na neku razinu tako da bi u sljedećem životu mogli nekako to nastaviti. I to ćemo napraviti? Kako? To ćemo napraviti tako da sedimo Okay. To smo radili, znači, recimo u pokretu za svjesnost Krišne i u raznim drugim duhovnim pokretima, guruji upravo propovjedaju to. Znači, trebamo biti duhovni, trebamo mantrati, meditirati i život je kratak, život je težak, ajmo ga što više pročistiti, onda će stvari biti okej. Okay. A šta je onda sa obitelj, ništa obitelj, to ćeš reći ili? Pa ne, pa mislim da je to znanje okej, ali ne znam, taj dio kad si govorio... Kako imati djecu, kako pravilno odgojiti djecu u urbanoj sredini, bez obzira što mantra 16 krugova i slijediš principe i tako dalje. Bakte i dalje, unatoč tome, se rastaju. Da. Znači, slijede svoje regulativne principe, slijede svog guruva, slijede sve što im on kaže i opet dožive rastav braka i djeca stradaju i tako dalje. Znači, to nije dobar recept. To nije dovoljan recept. Samo mantrati i onda će biti obitelj sređena. Neće. Ne kažem samo mantrati, ali mislim... Nemaš dokaza nikakve. Znaš, šta ćeš ići argumentirati za nešto što se totalno raspalo već desetljećima? Taj argument se raspao već da mi smo to probali u našem pokretu. Znači, ići samo na duhovnost, pa će obitelj sama slijediti. Kad smo mi čisti na našem putu duhovnosti, obitelj će slijediti. Ne, ne mora, zato što obitelj ne mora biti dio duhovnog puta. Obitelj zapravo je prepreka. Ako nismo dovoljno jaki, obitelj je prepreka. Zato sam rekao, ako si moderna žena, to znači najvjerovatnije si slaba. Slaba i trula u temeljima, kao moderan muškarac. I zato bolje nemoj imati obitelj, jer ćete obitelj srušiti sa duhovnog puta. I imat ćeš trulu obitelj, truli duhovni život i sve skupa loše. S druge strane, mi svi imamo jako veliku tendenciju da imamo obitelj. A? I osjećamo se neispunjeno. To je nešto što ne možeš izbjeći, pa makar te taj osjećaj neispunjenosti doveo do pakla, razumiješ? Odgovorit ćeš na njega, imat ćeš dijete u najgorim uvjetima. Živjet ćete ti i muž sa roditeljima u stanu od 30 kvadrata i imat ćete dvoje djece. I živjet ćete pakleni život. Pa zašto ste imali djecu? A nemoj imati djecu. Nemoj imati seks onda. Ako neš imati seks, što si onda sa mužem? Ako nisi s mužem, onda što uopće radiš u ovom svijetu? Odi u ašram živjeti. I onda na kraju ispada, znaš. Ili ćemo imati obiteljske živote kako treba, ili idemo živjeti u ašram. A ako živiš, ideš živjeti u ašram, u koji ašram? U ovim gradskim ašramima opet se sve raspada.
zato što puno novaca trebaju plaćati, a režije su visoke, nema zdrave hrane, bakte se razboljevaju i onda se razboljevaju ašramima i onda misle, ah, nije mi dobro u ašramu, idem se oženiti. A gdje? U stanu 30 kvadrata sa roditeljima? Mislim, gdje su ti uvjeti za to? A ništa, idem onda vani raditi pa ćemo imati lijepi veliki stan i onda rade po 12 sati jedan i drugi. I opet zlostavljaju svoje djecu na taj način i svoj duhovni život, naravno. A na kraju šta onda dobiješ? Znači, ako pokušavamo biti sretni na pogrešan način, koliko god da mi imamo lijepe namjere, mi ćemo uvijek biti nesretni. Jer Krišna je rekao, Krišna je, nam je objasnio zapravo kroz principe da bezbožan način života uvijek donosi patnju. Bez obzira na namjere i na količinu truda. Isto tako ja bih rekao, u urbanoj sredini nije moguće imati prirodne uvjete. I stoga, ako želimo stvoriti prirodne uvjete tamo gdje su oni nemogući, morat ćemo za to uložiti beskonačno puno energije. Doslovno, to je brojka. Potrebno je uložiti beskonačno puno energije da bi se ostvarilo ono što je nemoguće. I sada oni ljudi, oni bakte koji misle da je u gradu ipak moguće, bolje neka ne slušaju moje lekcije. Ja kategorički tvrdim da je to nemoguće i jedino što imam i sve što imam su dokazi. Dokazi jedne do druge osobe u gradovima čiji duhovni životi su propali. Neko vrijeme su bili čak na nekom vrhuncu, ali je i onda to propalo. Ono što sad imamo, to ne moram dokazivati, to je sve vani, to mogu, to imaš i ti u svom životu i tako. Ono što još ne mogu dokazati, a volio bi dokazati, znači fizički dokazati, da ako živimo na farmskoj zajednici, pravim vajšnevskim životom, kakav će onda biti rezultat obitelji, seksa, djece, odgoja, odrastanja djece, šta ćemo imati, koje proizvode. Tako da, ono što ja imam dokaz da ovo što mi danas radimo je pogrešno. Ono što još nemam, kao to, da je ovaj način, kako sam napisao malo prije, znači život samodostatno, što nam je Šila Prabhupada preporučuje, da je to ispravan način. Tu još nemam dokaz. Ovo imam dokaz da je ovo pogrešno. Ovo želim tek dokazati. Tako da, znaš, ne mogu ni ja samo lajati tako, ovo je najbolje, vi ste svi u krivu, ali mogu reći, ovo je definitivno krivo. Sad, što je ispravno, svako od nas ponaosob bi trebao zapravo ispitati i ako ti se sviđa naša misija, pridruži se nama i bit ćemo jači. Ako se ne sviđa, onda pokreni neku svoju, pa se tebi neki ljudi pridruže. Samo da idemo dalje od ovoga. Samo da idemo, da ne radimo ono što ne valja. Da se maknemo od onog što je potvrđeno loše. Ali ja? Obzirom da si rekao kao da sad nemaš dokaz za te farmske zajednice. Fizički, da. Ali postojale su te zajednice bakta koje su živjele na takav način. Na pogrešan način. Tako da je institucija upravljala varnašramom. Institucija ne može upravljati varnašramom. Varnašrama mora upravljati institucijom. Pošto mi nismo imali druge opcije nego da institucija upravlja u to doba, stvari su tako ispale. Znači, i na farmi može živjeti na pogrešan način. Mi pokušavamo to napraviti na ispravan način. Da krećemo od sjemena. Da sjeme društva samog početka ne budu pravila, principi, regulacije i institucija, nego da budu međuljudski odnosi. Znači, da smo mi skupa zato što želimo biti skupa. Zato što toliko volimo jedan drugoga i ne želimo živjeti jedan bez drugoga. Znači, prvo ta duboka povezanost. Koja je zasnovana ne na tjelesnoj povezanosti, nego na povezanosti preko dubokih principa. Znači, ja želim slijediti Krišnin princip života samodostatnosti. I ti isto želiš? Wow, ja te obožavam, ono, do besvijesti. Sama činjenica da želiš živjeti na isti način, po istim principima, ja automatski imam osjećaj ljubavi prema tebi i povezanosti. Jednostavno, ne mogu se pomoći. Tako, i onda, kako je to živjeti u zajednici sa ljudima, gdje je svako od njih spreman večeras izgubiti jedan dio tijela radi tebe. Okay. Bez pitanja. Jednostavno je to je tako. Takav odnos imate. Kako je to živjeti u toj zajednici? Nitko od nas to ne zna. I ne dopuštam argumente da mi neko kaže ovo se može, ovo se ne može. Dok god ne saznaš kakav je to osjećaj. I šta smo mi sve spremni napraviti za takav osjećaj? Šta smo mi sve spremni napraviti za takav osjećaj? Mogu pitati jednu stvar, ali velike su klimatske promjene, pa onda je jako teško to na selu
Jer čula sam bit će jako puno suša, poplava. Ajmo vidjet pa ćemo vidjet. Okay. Ajmo čekat pa ćemo vidjet. To, ja sam isto čuo da je planeta eksplodirala prije 300 godina, pa nekako mi se čini da je još uvijek u komadu. Ne kažem da neće biti. Čak i ako će biti suša, mi još uvijek ovisimo o tome da nas Bog zaštiti. Mi ne možemo bježati pred sušama u gradove. To je besmisleno. Radije ću ići onda u sela, u šume gdje ima potoka, pa će mi voda tamo više trajati. Tamo gdje imam bunar na 30 metara i na 20 i na 5 imam vodu. Prema tome, ako će biti suša, onda će radije biti na zemlji. Znači, postaviti jedno pitanje, pa ću šuti, ispričavam se. Ovo, htjela sam pitati, zapravo mi sad, s obzirom na tehnološki razvitak, imamo priliku, znači prije su ljudi morali po cijele dane raditi da bi zadovoljili glad, obuću, ovo ono. Znači ja recimo danas za 8 sati mogu zaraditi toliko da si mogu pokriti egzistenciju i onda iza toga ja mogu raditi na duhovnim nekim sferama. Koju egzistenciju možeš? Znači ti kažeš da su prije ljudi radili samo za osnovne stvari ako dovoljili. Jel možeš dokazati to ili samo tako pričaš to? Pričaš samo tako. To nije istina, znaš, to je totalna laž, nikad ljudi nisu tako živjeli. Znaš kad tako žive? Od početka industrijske revolucije. Prije su ljudi zadovoljavali svoje potrebe u seoskim zajednicama gdje su radili skupa. I ne bi radili cijeli dan. Radili bi cijele dane onda kad ima posla, kad nema posla, cijele dane ne bi radili. Posle cijele tjedne i mjeseci kad nema, jednostavno sjedaju, pjevaju, čitaju, prave djecu. A? Tako da u krivu si danas puno više radi. E šta imaš? Nemaš krov nad glavom. Najvjerovatnije kuća nije tvoja. Ako si naslijedila, ok, ali to nisi ti zaradila. Danas ljudi moraju 30 godina raditi cijeli dan da bi samo stan imali koji je neadekvatan, koji nije dovoljno velik. Koliko moraš raditi godinu za stan na 120 kvadrata? Sa današnjom plaćom, a? Ne možeš ga ne isplatiti za života. Za života ga ne možeš isplatiti. Stoga, totalno si suprotno rekla, razumiješ? Znači, danas radimo duplo više nego što su ljudi ikada radili. E, imamo 10 puta manje nego što su ljudi ikada imali. U feudalno doba koliko smo davali? Desetinu. Desetinu. Koliko danas daješ? 25%. Nije istina. 75%. Ako platiš sve poreze, sve što ti oduzmu, svaki porez koji platiš, na kraju ćeš dobiti preko 60%. Ako ne varaš državu, a sigurno je varaš. Okej, okay. Reci. Da. A šta je sa parovima koji ne mogu imati djecu? To je okej, okay, oni mogu, znači to je Božja volja onda. Znači nisi znala da si neplodna ili muž ti nije znao da je neplodan i pokušavate imati djecu i sve ono pobožno želite i ne ide. Onda se skuži da si neplodna. Što sad? A želiš imati djecu? Najmanji problem. Posvojit ćeš. Ili će živjeti kraj neke žene koja ima puno djece da je asistiraš u tome. Ako želiš, najmanji problem dobiti djete. Posebno u velikoj zajednici, to je najmanji problem. Tako da, druga stvar, možeš odlučiti se baviti nekim drugim poslom. Recimo, možeš biti učiteljica u školi. Pa ne biti nužno, ono, znaš, kao... Pa i to je isto majka, naravno, to je posao majke. Ali učiteljica je malo ozbiljniji, tu ti treba vremena i mira od djece. Tako da je to idealan posao, recimo, za ženu koja nema malo djecu. Da se onda može fokusirati full na odgoj naših pedagogija. A drugo, žena može služiti samo svog muža. Totalno je desna ruka, u svim njegovim poslovima, putovanjima, ona je stalno s njim. Očekaj, onda se to pobija s onim, onda je žena izrealizirana i onda ga hoće, mislim... Da, ali kažem, služi muža, ne služi njegove genitalije zato što je on promiskuitetan pa ide služiti njegove genitalije, nego služi muža, on je duhovan, on radi, putuje, ti mu kuhaš, ti mu čistiš kraj njega, si ono, znaš. Na taj način to ispuniš u sebi tako da služiš njega, ali na duhovni način, ne na način koji bi... Tebi, tvoje maternici odgovarao, razumiješ? Jel ćeš ga htjeti strpat nazad unutra, psihološki? Htjeti ćeš ga imati stalno u svojoj maternici. Znaš, to je ono što bi onda bilo bolesno. Gdje bi od njega napravila šonju, onda i nakon nekog vremena bi se on rastopio i nestao, kužiš, i ti bi ga prestalo poštivati. Tako služit muža, znači onako kako Bog propisuje. Tako to rade muž i žena isto i to je točno, znači tu tebi predstavlja znači ta opasnost da nećeš kroz imati tu ispunjenost i zato bi trebala se baviti sa djecom ono još žešće. Znači ono mislim ne trebala, niko neće to govoriti, tebi će sama tvoja psiha i tvoje tijelo reći što trebaš raditi. Ja kad kažem vi bi žene trebala ovo, trebalo ono, nigdje to u većinskom društvu nećeš vidjeti muškarca da kaže ti bi trebalo roditi, ti bi trebala ovo. To žena sama osjeća. Ona sama to traži, zapravo je matrijarhalno društvo, znači sve se odvija onako kako žene kažu. Ali prvo žene moraju biti u prirodnim uvjetima. Kao što će biljka prirodno tražiti određene količine vode i nutricija, ako je staviš u prirodne uvjete, ako je staviš u neprirodne, onda neće tražiti ili će tražiti previše ili premalo. Ili će uvenut pa neće tražiti ništa.
Tako da, znaš, to je ono što mi sad govorimo o stvarima koje su totalno van naše dimenzije observacije, naš domene observacije, sad kako bi se ti kao žena osjećala kad bila u idealnim uvjetima, nemaš pojma. Nisi, i oni idealni, kao blizu idealni uvjeti koji su možda isprobali u ovom životu, nisu ni približno, ništa od toga nije povoljno za ženu, niti za muškarca. Stoga mi nemamo blage veze, ne znamo uopće što nas čeka. I zato k tome moramo ići sa određenom dozom, rizik je i meni i tebi, ja nemam pojma kako će u našoj zajednici majke reagirati i hoće li mi glavu otkinuti zbog toga što smo takvu zajednicu organizirali, ne znam, možda, ali mislim, ja vjerujem u Krišna, ja vjerujem u Šila Prabhupada, da to ono kako su oni propisali, da tako je prije vedsko društvo funkcioniralo, kako je Prabhupada propisao, Prabhupada, on je samo dao prenio ono što Krišna kaže, tako da, mi ćemo ići na to, jer gledaj, nemamo nekog drugog izbora, stvarno. Ili ćemo propasti u ovom svijetu, kakav je, ili idemo nešto probati, nešto pionirski organizirati. Pa čak i ako ne uspije, znaš, čak je isplatilo se probati, nego, znaš, ovako, prihvatiti ovu odvratnu sudbinu i propast do kraja. Oni mogu ostati skupa, prosti, evo zadnje. Oni mogu ostati skupa i ići duhovnim putem. Muž i žena cijeli život, da. Mogu ostati skupa, ali u određenom momentu trebaju prestati imati bračne odnose, znači seksualne odnose. Spavati odvojeno, mogu čak u istoj sobi, ali spavati odvojeno. Znači, nemaju više fizičke odnose. Gotovo je, odvojili su obitelj, gotovo je sa seksom i oni su sad najbolji prijatelji. Ne, nego da uopće nemaju obitelj. Aha, misliš što, da uopće nemaju obitelj. Ako možeš biti, ako si plodna, moraš. Moraš, inače se smatra da je brak griješan. Jer samo uživaš u braku, bez da daješ nešto društvu. Jer društvo ti... Molim? Onda se rastaneš. Ne, nego se ne udaješ. Ali ne znaš da ne možeš imati djecu, a udaš se. Sa željom da imaš djecu. Da. Ok, ako imaš stvarno želju da imaš djecu, onda ćeš imati djecu. Posvojit ćeš ih ili, kažem, pomagat ćeš nekoj drugoj ženi, to će ti biti, znaš, ali ako ti ona kaže, o, ne mogu imati djecu, a onda ćemo mi skužiti da ti nikad nisi htjela imati djecu, znaš, to je to. Ali ok, mislim, niko tebe neće krivi zbog toga, ne želiš imati djecu, ne želiš. Ali onda, znaš, ako žena kaže, ja ne želim imati djecu, onda moraš svoju ženstvenost iskoristiti na pravilan način, jer ona nije tvoja. To je Bože, znaš, tvoja... Žensko tijelo i ženski um pripadaju Bogu i ti moraš reći, ok, Bože, nisi mi dao da imam dijete po karmi, fajn, što je onda, što bi ja mogla napraviti? Evo, ja imam kamion. Što da vučem s ovim kamionom? Ili ja imam Lamborghinija? Što da radim sa Lamborghinijem? A ne ono, ha, imam Lamborghinija, da vidimo što ću ja raditi. Ne, ne smiješ to. To je grijeh. To je van celibata, kad mi na svoj način idemo koristiti svoje tijelo. Za svoje zadovoljstvo. Ako žena, znači, kaže, ja želim brak, ali ne želim djecu, to je griješno. Da, ili onda se može pitati zašto želiš brak. Jer po vedskim pravilima žena zna, žena je odgajana još od malena, ženski um, žensko tijelo, razlika, duhovni život, šta je ispravno, šta nije. I sad ona iz svega toga da dođe i kaže ja želim brak, ali želim djecu, to se neće dogoditi jednostavno. Čak se ona boji da djecu na ovaj svijet? Onda će se bojati biti kraj muškarca, jer je tako odgojena. Znaš, mi sad govorimo o djevojčicama koje su odgojene sa ovim znanjem, razumiješ? Bez ovakvog odgoja teško će žena na ovaj način razmišljati. Znaš, jer ima druga iskustva. Druge dokaze ima ispred sebe, ima dokaze da ne može vjerovati muškarcu, da je bolje samo jedno dijete, pa onda vidjet, pa uvijek je u strahu, žena je uvijek u strahu, nikad nije sigurna. U ovom dobu žena je uvijek u strahu, uvijek je oprezna i uvijek mora se osiguravati, nikome ne vjeruje. To nikako nije dobro za rađanje djece. Jel shvaćaš zašto? Jel ćeš roditi dijete koje je osakaćeno onda tvojom maternicom? Jel tvoja maternica će djetetu davati sve nutricije koje dolazi iz tvojih emocija. I ako su tvoje emocije nesigurnost, nepovjerenje, sa razlogom, mogu biti totalno s razlogom, da su ti muškarci u životu svi bili ono gadovi i da ti imaš pravo misliti da će tako biti sljedeći. Razumiješ, ili da imaš bojazan od onog kojeg si konačno odabrala, kao neko ko nije gad, evo konačno neko ko nije gad, super, njega volim, sad ću imati dijete s njim, ali će u tebi u podsvijesti ostati ona iskustva i uvijek ćeš biti oprezna i tvoja maternica će biti zgrčena u vrijeme kad uđe sjeme unutra, neće biti opuštena nego zgrčena i čitav život djeteta unutra će biti pod pritiskom, pod stresom i ono se možeš roditi dijete koje ima astmu, koje ima razne bolesti, mislim, to svakako ne želiš, niti jedna majka to ne želi. Onda se pazi muškarca s kojim si. Jer onaj muškarac koji odabereš, mislim, ne da će ti on izazivati emocije, ti sama sebi izazivaš emocije, ali će ti on biti katalizator, on će ti biti okidač. I ako ga odabereš pravilno,
on će ti biti okidač za predivne emocije koje će učiniti da ti rodiš predivno dijete i da imaš cijeli život sreću. Ili ovo drugo. Dijete za majku može biti uzrok najveće sreće i najveće patnje. Ako je dijete bolesno i pati i slabo je, majka će pati skupa s njim. Nikad neće majka biti sposobna osjetiti sreću dok je njeno dijete nesretno. I zato moraš paziti ko će ti dati to dijete. I ko će ti pomoći da ga odgojiš. To je najvažnija stvar. I radije budi sama ili radije nemoj začinjati. Znaš, nego da dođeš u vezu s nekim s kojim ti je lijepo par godina i onda pa kao cijeli život. Mislim da svatko ima potrebu jednostavno imati obitelj kao potporu društvo. Ali ako želim se baviti svjesnošću Krišne sa tom osobom, ali ne želim imati djecu, što se tom fali? Ok, recimo može i to, ali onda je seks pada, znaš, povećalo, znaš, onda... Nema seksa, onda treba drugo. Oh, ako nema seksa, draga, totalno si free onda. Onda možeš imati troje muškaraca. Poligamija je sasvim normalna u vedskom društvu, čak su žene neka znala imati više muževa. Dok god je to regulirano i na pravilan način, nema u tome apsolutno ništa loše. Ja sad, naravno, karikiram, odlazim u krajnosti, znaš, koje danas ne podniti će postati, zapravo je u našem učeničkom nasljeđu je zabranjeno imati više žena. I još neke stvari su zabranjene, isto koje su bile dozvoljene u prošlom dobu, ali da, apsolutno su pravo. Znači, ako muškarac i žena žele jednostavno duhovni život živjeti, a to što bi se žene... Znači, pa, zato što im je lakše tako. Treba da možeš sam živjeti. Možeš sam. Ne, ima ljudi koji mogu sami. Nećemo isto biti isključivi pa reći niko ne može sam. Ima ljudi, muškaraca i žena, koji mogu sam. Više muškaraca nego žena, ali svejedno ima i žena. Naće se svako toliko žena koja ono, jednostavno ne zanima obitelj. Totalno je ono spiritualna. Totalno ima neki svoj svijet i svoje zanimacije. I totalno je korisna i društvu, i Bogu, i svijetu. I niko je ne može ništa prigovoriti što ona nije majka. Znaš, to je ta ideja, ali ona se dala društvu na pravilan način. To je to. Znači, što god da radiš, budi korisna ovom društvu na duhovni način. Niko ti onda neće moći ništa prigovoriti. Onda materijalni život manje više možeš birati. Hoćeš imati djecu ili nećeš imati djecu. Ali ja kažem, to nije da će tebe društvo natjerati. Prirodno tvoj nagon iznutra će tebi reći što ti hoćeš. Puno djece, malo djece, ne djece. To je na tebi, niko te ne može natjerati. Niko. Čak i može, ako ti odlučiš u jednom momentu zbog nečega da želiš imati djecu, mislim, on može reći, gledaj, obećala, znaš, ono, zato smo ušli u brak da imamo djecu, ali ako, znaš, imaš i opravdane razloge, on moraš legnuti ramenima i reći ništa, to o tebi, tu kontrola je u tvojim rukama, tako da nije žena bespomoćna nikada. Ona itekako bira. Nikada ona neće biti prisiljena, silovana, znaš, u neki neprirodni odnos. Ja samo govorim o stvarima koje se, o odluci koje se prirodno razvijaju u muškim i ženskim umovima kad su stavljeni u prirodnu poziciju. Koji sada ih jednostavno, da tih reakcija nema. Tih reakcija nema. Mi drugšije gledamo jedan na drugo. Mi ne možemo sad prisiliti jedan drugo. Aj, gledaj me kao sina. Ajde, totalno ima emocije prema meni kao prema sinu. Možda, mislim, svaka ti čast, ako možeš... Znači prijatelj, nemoj djecu. Eto vidiš, kako to natjerat, znaš, ti možeš reći, aj dobro, aj gledaš te kao sina, u stvari, znaš, glava i dalje, srce i dalje, misli na svoj način. Ti možeš intelektualno napraviti tu razliku i reći, okej, ponašati se prema njemu kao prema svom sinu. A u stvari, znaš, emocije još nisu tu, ja. Ne možeš ih natjerat, to je nešto što se stvara kad generacije za generacijom žive u takvoj atmosferi. Zato ja ne očekujem, na primjer, vidjeti u svom životu takve promjene, nego stvoriti uvjete da bi sljedeća generacija i ona sljedeća generacija mogla se roditi u čistoj atmosferi, gdje nema tolikog utjecaja izvani, gdje je većinski utjecaj onaj iz zajednice. I da, djecu treba izolirati od utjecaja koje ne želimo da oni oponašaju. Treba ih izolirati od toga što je više. Onda kad oni pređu hipnozu, znači ako ih pravilno odgajamo, oni su sa 6 godina van hipnoze. Znači, od 6 godina pa dalje oni mogu gledati vanjski svijet i neće pasti pod njegov utjecaj, osim onako kako si mu ti rekla. Ali prije toga nije fair ako dijete izložiš nečemu što ne želiš da ima utjecaj na tvoje dijete. Onda nisi ti fair kao roditelj prema djetetu, jer to hoće izvršiti utjecaj na dijete. Nepovoljni utjecaj. Tako da dijete treba izolirati, naravno. Izolirati od onoga što ne želimo da gleda. Pa to mi radimo i ovako i na. Ono što ne želimo da dijete gleda, toga sklonimo i ne želimo da gleda. To je izoliranje, to je čuvanje djeteta. Dobro, reci. Ja
Ajde, još zadnje pitanje. Još čekam odgovor zapravo na prvo dio pitanja, ali sad izrovnio pitanje. Preki čas si rekao da nije dovoljan razlog od žen ima dijete, da susjed sine osnovni grad, da drugi malo očekivanje društva. Koji bi onda bili danas prave razloge da... Danas je... Ne kaže da žena mora odlučiti, žena mora reći. Da. Bilo kada, ne samo danas, nego bilo kada, pravilan razlog da imamo dijete je da omogućimo jednoj duši da dobije ljudski oblik života i da je mi omogućimo pravilan duhovni razvoj. Znači, ti znaš sada za Krišnu, za Boga, znaš za principe ovog materijalnog svijeta, sad to daj svom djetetu. Mislim, što ćeš mu drugo davati nego to? Bilo bi šteta da ga samo učiš svirati instrument neki i dati mu glazbu, što ćete mu sigurno dati. Umjetnost, sigurno bi mu to dali, jel? Da vam se dijete rodi, vidi instrumente oko sebe, normalno, a? Ne bi. Koja iluzija, ovo su, to se zove, oni ljudi koji... To će dijete posisati sa majčinim mlijekom. To će ono usisati moment kad uđe duša unutra, ona će već svirati instrument, tako da... Osim toga, bilo bi šteta da mu ne daš i ove druge stvari koje imaš, to bi bilo škrtavo od tebe, ne? Sebično. Tako da je prirodno da ćeš mu dati ono što ti vrijednuješ kao jako lijepu stvar. I onda osoba koja je napredna na duhovnom putu bi trebala imati što više djece. To. Zanimljivo, ja? Što više djece da ih odgaja. Koja je razlika? Da guru ima učenike ili da otac i majka, muž i žena imaju djecu? Nema nikakve razlike osim što je roditeljima lakše nego guruje. Nego guruima. Ali onda majka i otac trebaju biti jednako svjesni Krišta koji je guru. Da, upravo to. I zato se kaže, ne možeš im biti roditelj ako nisi samospoznat. Ako još imaš strah od smrti, ne smiješ biti roditelj, učitelj, lider, kralj, guru. Pa da. Da. Evo malo olakšanje. A stvari onda u tome što nitko od nas ne bi smio imati djecu. Da, nitko od nas ne bi smio imati djecu dok ne prođe adekvatni trening. Dok ne prođe, znači to je sve uvjetovano. Svako od nas može imati i mora imati djecu, ako želimo imati djecu. A pod uvjetom da prođemo adekvatni trening, onda nije uopće problem. A ako, recimo, sve što je potrebno je da se osigura da će žena slijediti pravila i principe u vedama i da će muškarac slijediti pravila i principe predstavljene u vedama. I onda nema svađanja. I onda će njihov brak biti predivan. Njihov brak će biti predivan, jer ona će slijediti vede, on će slijediti vede i nema nesporazuma, nema sukoba, nema odvajanja. I žena slijedi vede ne zato što je on rekao i zato što se boji muškarca, nego zato što ona želi to. Ona želi imati dobrobit od slijeđenja vede i stoga će slijediti svoje propisane dužnosti, bez da joj ikak govori. To je onda pravi brak. I onda ako ćeš tako, ako si postajana recimo u svojoj službi i radiš je zato što želiš zadovoljiti Krišnu, onda je brak samo jedna od službi. Tako. Isto u zajednici treba imati starješine, treba imati ljude koji će se brinuti o našem braku. Recimo, tvoj muž baš i nije onako kako smo se dogovorili, umjesto da njemu govoriš direktno, dođeš meni. I onda ga ja pozovem danas i kažem. Šta ovo tvoja žena? I gotovo, nisam morala ništa reći, on je tu večer tebi ko onako kako bi trebalo biti. I to ne da će on tebi udovoljavati, on će udovoljiti Bogu. I ako si ti pobožna, to će značiti da će udovoljiti tebi, kojiš. Dobro. Čete li imati predavanja mokši možda? Na koji način modern čovjek treba živjeti da može lakše postići mokšu? Oslobođenje? Da. Pa to je ono što se mi bavimo. Sve ovo ide k tome. Ovo sve ide k tome da dostignemo oslobođenje od materijalne egzistencije. Kroz pravilan brak, kroz pravilan odnos prema umu i tijelu, sva ova psihologija i samozdravljenje i bhakti yoga služi tome da dostignemo oslobođenje od materijalnog svijeta. Što sam čula nekada da sam bila kao pozitivno razmišljanje, pozitivno djelovanje i emocionalno predavanje Bogu, znači emotional devotion. Da. Znači to su tri najglavnije stvari. Pa tako nešto, devocija jest emocija, to je pa bhakti je emocija, tako da mi ovdje dilamo s emocijama cijelom. Bhakti yoga jest povezivanje s Bogom preko emocija, emocije ljubavi. Tako da govoriti o psihologiji je esencijalno, zato što je bhakti emocija. Odnos sa Bogom je emocija, spada u kategoriju emocija. Emocije nastaju od misli. Misli nastaju od sustava vjerovanja. I stoga o tim stvarima treba razgovarati. Koji sustav vjerovanja trebamo promijeniti u sebi da bi razvili emociju prema Bogu? Prvo dio pitanja bio je na
A da, podsjetimo, šta je bio prvi dio pitanja? Ako žena ne želi, no? Po mom percepciji, žena ko, kad stvara dijete i misli da će da snalaziti vječnog partnera, a mora se odvojiti po prirode, način, kako ona to živi, to je, dakle, mora doživiti to. Uvijek glavno što na sistem govori o tome kako muškarac se treba odvajati, ali zapravo i žena treba odvajati. I treba se i žena odvajati. Da. To je lijepo predstavljeno kako se žena odvaja. Znači, žena kad rodi dijete, ona će doživjeti tu ispunjenost. Ta ispunjenost na neki način prestane, ona rodi još jedno dijete, još jedno dijete, još jedno dijete i na taj način prestaje želja za djecom i prestaje, znaš, ono, želja za tim ispunjenjem, ona postaje ispunjena i zadovoljna i na taj način čini zadovoljna, odnos i manje vezan. Naprimjer, ako imaš, ko će imati veću želju za sladoledom? Osoba koja nema sladoled u kući ili onaj koji ima 10 kila sladoleda u kući? Više će biti vezan onaj koji nema. On će misliti ovaj sladoled. Onaj koji ima ne mora misliti kad je to tu. Znaš, to je već tu i više nisam vezan. Mogu ga uzeti, ne moram ga uzeti, sve jedno mi je. Tako žena koja rodi dovoljno djece, neću reći puno, reći dovoljno, neki to 20, neki to troje, koja tu djecu pravilno odgoji, ona više neće imati potrebu za rađanjem djece. Biće ispunjena, bit će zadovoljna žena. I na što se događa zadovoljna ženi? Ima čopor drugih žena koje je slijede. Razumiješ, imat će svoju sljedbu, imat će svoje učenice. To prirodno dolazi. Ostvarena žena prirodno ima za sobom, non stop se vuku druge mlađe žene koje stalno traže savjete. Ta žena automatski postaje gurvini. I doživi, šta će muž, ono, znaš, dobro da ga i vidi preko dana. Ne da joj se on gadi, nego nema tu, ono, znaš, ću te vidjet. Znaš, skroz normalno, ko ja tebe, vidim te, džaj, ne vidim te, aha, samo to neću kolačko. Što sam pitati, Adam i Eva priča se da su bili duhovna bića koja su zbog istočnog grijeha ili seksa pali u materiju. Znači, Bog ih je kaznio da ih je bacio u materiju. Znači, po toj logici mi bi zapravo trebali... Da, ali mi ne koristimo tu logiku, znaš, sorry što te prekidam, ali mi ne koristimo tu logiku Adama i Eve, tako da... Kantari recimo tvrde da su ljudi pali u materiju, a sad mi smo za produkovna bića, i samo tim trebamo izbjegavati tjelesne užitke. Je, to ima donatelj smisla, ali nećemo se ravnati da ne bi upao ja u zamku, znaš, neke druge filozofije koja je isto... Dobro, zanimljamo što vede, kažu. Ali što s toga tiče, da, to je otprilike to, znači... Uživanje u materijalnom tijelu i materijalnim osjetilima nas udaljava od Boga. To je ta simbolika. I što manje si dajemo nepotrebnog uživanja, na primjer ako si gladna, jedi. Ako nisi gladna, nemoj jesti. Nemoj samo jesti zato što je pred tobom i što ti se nudi. Vidi, da li si gladna? Jer ako, kaže se, sve bolesti dolaze, kad jedemo, nismo gladni. Znaš što pravo, većina bolesti dolazi, tjelesni, kad jedemo, nismo gladni. To je ono, jedanje i štita. Jedeš samo zato da bi udovoljio strasti, požudi, depresiji, nezadovoljstvo i tako dalje. I onda tijelo strada, zlostavljaš ga. Tako, da. Može još pitanje? Može. Ako žena 9 puta ima veće emocije i 9 puta doživljava intenzivne stvari, jer onda ona 9 puta... Požudnja isto, ja demoniziram. Upravo to, 9 puta jača požuda. To je ono što je 9 puta jače. Znači što to? Požuda je želja za uživanjem u tijelu koja se nikad ne može do kraja ispuniti. To je požuda. Žena će imati 9 puta jače to. Ne da će imati, nego ima. To se vidi, jasno. Zapravo ne demoniziramo. Nije to nikako demoniziramo. Ona mora imati to. Žena mora imati jače emocije, jer kad se dijete rodi, dijete ima ogromne emocije. I ako ona nema kraj sebe lice, ako dijete nema kraj sebe lice koje odgovara tom emotivnom podražaju, dijete ne može od nikog ništa učiti, ne može se povezati ni sa kim. Dijete ne bi uopće živo bilo ono prvih par mjeseci, ne bi uopće preživio, ne bi se imalo s kim povezati. Tako majka mora biti tu koja je totalno povezana sa djetetom, htjela ona to ili ne. Zato žena mora biti mentalno blizu nivoa djeteta. A u isto vrijeme i odrasla osoba. To je ono što muškarac nema. To je ono što muškarac mora naučiti kao pedagog. Ići dugo u škole, nešto što žena ima prirodno. A ako je prirodno, kad kažem prirodno, onda mislim na sve prirodno. Jel? Tako da muškarac se mora puno truditi, naučiti te stvari, ženi to ide prirodno. Znači da bude blizu nivoa djeteta. A kako je dijete? Emotivno. Malo dijete, takneš ga, ono plače. Znaš, ono, za tren.
za tren se rasplače, za tren se razvedri. Tako isto i žena ima sličan taj mentalitet. I zbog toga žena mora paziti na sebe, znajući da je toliko osjetljiva, ne smije se izlagati životnim standardima i životnim situacijama koje će zapravo uznemiriti. Znači, žena mora znati da nju lako je da se ona lako uznemiri. Znači, to je seksualno požudno. Kako? Seksualno. Ne, Bože, nisam govorio o seksualnom požudu. Ja pitam, to isto upada i u to. I to upada u to. Mislim, generalno požuda. Za svim. Da, već puta. Htjela sam reći, ja sam poznala muškarce koji su kod žene i žene koji su kod muškarci. Da, to je anomalija, to se zove bolesno. Kad ovdje mi govorimo stereotipno, generalno, većina, ako je sve prirodno i normalno, onda će biti ovako. Ako nije prirodno i normalno, onda će biti svakako. Danas nema tog pravila. Čak nema, da kažem, uglavnom su žene ovakve, danas puno muškaraca imamo koji su kompletno feminizirani. Samo im, evo, već u 40. im grudi rastu. Ali ozbiljno govorim, većina muškaraca su zapravo, danas većina muškaraca su gej. Ali su svi bolesni. Da, totalno. I šta s njima? Ništa, s njima doslovno, ne možeš ništa, tjera ih u ašram. Kaži mu ono, pogledat ćete kad budeš 5 godina u celibatu živio. Onda ćete pogledati. A šta s prihvaćanjem? Čega? Različitosti. Prihvaćanjem različitosti. Ajde, kako razliku prihvatiš? Razliku razlikuješ, to je ono što mislim, se sreći. Mislim, ako mi je prijatelj gej, mislim, ako je to njegovo... Žena ne može biti prijatelj za muškarca. Zaboravite. Za gej muškarca. Bilo koji muškarca. I to shvatiš kad se udaš, pa ćeš vidjeti da li želiš da tvoj muškarac ima prijateljicu. Iz toga žena koja uvjerava sebe da ona ima prijatelja za muškarca je licemjerna i trebala bi odbaciti takav stav. Čekao, vi u ašramu, na farmi, šta ste? Prijatelji? Ne. Ko? Pa, međusobni ljudi. Da, braća i sestre, majke i sinovi. Kakvi prijatelji? Muškarac i žena ne smije biti prijatelji. U onom idealnom. Ili su muž i žena, ili su majka i sin, i that's it, ništa drugo. Kakav je onda odnos između žene od... Koji su druga žena za tvoju kuću? Nema ona odnos... recimo da si ti sad ono, žena nekoga, mog prijatelja najboljeg, evo Zoltan i Jan. I sad živimo tamo na farmi. Ja mogu sa mnom pričati jedno ako je Zoltan tu. I to isključivo o temama koje su okay da pričam ja s njom, inače ja s njim pričam. Bilo kako tako miksanje prije ili kasnije dođe do požude. Prije i kasnije dođe do razvijanja umu, znaš, seksualne privlačnosti, toga se treba čuvat. Znači, jaš, Ana Zoltan, Hare Krishna, kako ste, Haribol, Džaj, sve priča, gdje ste, kako su vam djeca, ili auto, ili polje, ili kuća, kako svirke, jel putujete, ili jel imate dovoljno novaca, bla, bla, i onda će mi ona odgovoriti, on će mi odgovoriti. Sve je to okej, dok tako je društvo, znaš i to. Opet, nema flertovanja, nema zezanja, nema podbacivanja, nema bockanja, znaš, to... Treba se držati na jednom, to je ono, vajšnavskom nivou, spiritualnom nivou. Ali, šta ja znam, ja pokusam na vrata i ona kaže, Zoltan je otišao, vraća se za sat vremena, ajde uđi, ne, hvala, neću ući. Sama se, pa neću ući, sama se, nije u redu. Ajde, pa šta ima veze, susjedi smo, baš zato. Ne želim da do kraja života ikad dođemo u situaciju da ti pomisliš nešto ili da mene um izvozi. To nije da ću ja htjeti to. Mic po mici, eto, um. Počne o tome razmišljat. Samo se uhvatim da mi um razmišlja o tome kako imam seks s njom. Razumiješ? I onda gdje sam sad? Što na umu, to na drumu. I sad ja moram misliti se hoće li me um ikad dovesti do tada. I gotovo je s mojim duhovnim životom, mislim da razmišljam o Bogu, ja razmišljam o njoj, njenim organima i mojim organima. Ako to se sve moglo izbjeći da nikad nismo ulazili u te priče. I te priče ne daju toliko zadovoljstva i ispunjenja da bi sad, ono, ne znam, misli da je neka velika žrtva ne imati to u životu. Što ja sa Zoltan imam dovoljno bliske i prijateljske odnose i divne, njega mogu zagrliti i pričati s njim i biti intiman s njim. Ono, u smislu, možemo skupa u kupaonu otići, on pere zube i ja na maloj nuždi. Super, eto, potreba za intimom zadovolja. Mislim, da, hoću reći, ja sam živio tako u Ašamu. Nas je bilo u Ašamu, ne znam, 20 muškaraca, jedna kupaona. Ja? I ujutro ja nisam znao da li ovo je moja četkica koja mi pere zube i koga ja brijem, sebe ili nekog drugog. Što će mi žena, što će mi intima, pogledaj koju intimu ima. Mislim, to su mi sve ko braća blizanci. Totalno ko braća, skoro da imamo jednu majku.
I to je bio predivan osjećaj, ja se nikad ne bi mijenjao neku samoću i intimu, nikad ne bi to imao umjesto ovoga. Ovo je najljepše biti u zajednici. Naravno, mi ćemo u zajednici imati svaku svoju kuću, naravno. Pa one svoje, ali hoću reći, kada će puno bolje tu intimu zadovoljiti sa muškarcem nego sa ženom, doslovno. I žena će tu intimu zadovoljiti puno bolje sa ženom. Žena može ženi reći neke stvari koje bi inače bila sramota i strah reći muškarcu, ili da ga ne uvrijedi, ili da ga ne zgadi, ili da ga ne odbaci od sebe, i tako neke stvari muškarci i ne smije znati. Danas žene na sve strane pričaju o svojim menstruacijama i nije ih uopće sram. To ne smijete pred muškarcima o tome govoriti. Uopće, ali to vam ja sad govorim ne kao savjet, nego generalno kao vecki. Govoriti pred muškarcima o vašim tim intimnim stvarima, to je sramota živa. Sramota, ono, to tu držite za sebe. Ili to, joj, boli me, ovdje mi se grči, ovo, to su vaše stvari, to ne smijete nama. Mi to ne želimo čuti. Kao što vi ne želite da mi puštamo plinove i podrigujemo pred vama. Ali mi to radimo međusobno, bez problema. Ali pred vama bi se trebali uzdržati, ali ako ne, onda smo prasci i svinje. Onda nemamo poštovanja prema vama. Gej ne bi trebao postojati, o tome se radi. Ali dobro, ali onda, znaš, ti sad hoćeš dati primjer u ovom modernom društvu, sve je naopako. Dobro, ali znam samo što bi on trebao napraviti, potisnuti to? Ne. Nego što? Izliječiti to. A kako će izliječiti? Izliječiti, to je bolest. To je trauma od roditelja, to je loše roditeljstvo. A kako će to izliječiti? Pa je, isto kao je bilo koja druga stvar, koju ja ljudima liječim. Tapkanjem, ulaskom u podsvijest, znači spuštanje štit, prvo mora naučiti šta mu je, onda spuštiti štitove, pustiti da ga podsvijest istriska dobro, da mu da one najgore emocije, uhvati se u koštac s njima i izlječiti. I više neće imati takvu neprirodnu potrebu. Vrlo jednostavno. Ja sam razgovarao, naš koliko gej prijatelja sam imao u Los Angelesu, hrpu njih, i svi su oni bili zlostavljeni. Svi do ti jednog, i to na užasan način. Ne mislim da su bili nužno silovani, nego ostavljeni, zanemareni. Krivi odgoj im kompletno dali. Uvijek je to, nikad nije bilo normalno. Mislim, ste vezali za dominantnog nekog, jel? Tako je. Zapravo, seksualnost, ma to je puno kompleksnije, nećemo sad o tome. Možemo jednom šta to znači, zašto gej, mada je to dosta kontroverzna tema, nisam siguran da nam se da o tome pričati. Ali nekad znam to objasniti, čisto da ljudi razumiju šta se to dobro. Može se čovjek na Boga vezati, Bog je dominantan. Tako je, to bi trebalo biti. I onda sva ostala seksualnost, ali Bog... Bog dominira kada su roditelji predstave Boga na pravilan način, jer je prvi kontakt sa Bogom, sa roditeljima. Oni nam predstavljaju prvog Boga. I ako je taj period, prve tri godine, to je taj prvi period kada dijete upotpunjuje svoju sliku o Bogu, kada razvije svoj odnos sa Bogom. Ako su roditelji bili božanstva svoje djeci, onda će djeca biti jako pobožna i kasnije će vrlo lako prihvatiti Boga. Ali to dolazi sa karmom koju je to dovuklo, da li je moglo... Ako je griješna osoba, dobit će takve roditelje i takve... upravo to, da. I biti ateista znači biti loša karma. Znači osoba je bila jako griješna i nije htjela imati odnos sa Bogom i u ovom životu nastavlja ne imati odnos sa Bogom, odnosno udaljavati se od njega. Mi ovdje, ova ekipa ovdje se približava Bogu. Mi možemo reći, mi smo grupa ljudi koji se trudimo ići prema Bogu, kogoda smo daleko od njega. Ali možemo isto biti u onoj drugoj ekipi koja ide od Boga, koja se trudi da se udalji od njega. Svi smo jaki. Dakle, sve ovo što radimo, sve ovo što ja govorim, ja govorim, ovi principi, oni služe da ako se tako ponašamo, u srcu se mi približavamo Bogu. Htjela sam samo reći da može biti da osoba koja je bila, ako je dovukla takvu karmu i dobila je takve roditelje i kao proglašava se da te iznači ono, ali ona može recimo kroz svoje neko djelovanje u nekom... Ne, zapravo bi pitanje bilo da li takva osoba može napredovati. Takva osoba ne može napredovati dok je neko ne dođe sa strane i da milost. Neko dođe i kaže, pročitaj knjigu, jesi čuo za Hare Krishna, jesi čuo za ono, onda osoba, šta je to, nikad čuo. I sad njegov materijalni put od Boga prestaje, zato što si ti došla, odvojila nešto vremena, to zove propovjedanje. To zove izbavljivanje duše iz materijalne egzistencije i onda kad to napraviš, pomogla si osobi da se približi Bogu, automatski se sebe stavila bliže Bogu, automatski. I onda se kaže ovako, mi ne znamo kako se približiti Bogu, najviše zato što ne želimo se približiti Bogu. Ali intelektualno recimo želimo. Znaš kako što napraviti? Pomozi drugima da se približi Bogu.
odustani od nade da ćeš ikad uspjeti se približiti Bogu. Odustani, reci ja niti želim, niti sam sposobna, niti znam kako, niti vjerojatno imam takvu sreću u ovom svijetu i nemam toliku milost. Ali ono što ću napraviti je ću pomoći drugima, pa ako se Bog meni smiluje, ja smilujem se. To ti je najbolja pozicija, najponiznija. Odustaneš od sebe i samo pomažeš drugima. Ok, ne spava vam se još, a? Još vam treba udaraca. Pa ja mi je inspirirajuće. Jel? Samo komentar, da super je što si rekao da odnos sa ženom i sa muškarcem, samo brati, kao brati sestre. No, no. Jer baš to bi značilo i to bi bio velika kritika da našoj medicini isto. Zapravo, pravi iscijelitelj treba biti pravi. Iscijelitelj treba biti celibat, tako je, tako je. Danas vidiš u današnjoj medicini. Da, što su iscijelitelji zapravo, požudne i pohlepne osobe. Da. I kontakt prema... I kontakt, da. Ajde. Da. Rekao si da se kod duše ne srećamo više nego u jednom životu. Da. Zašto onda, možda sam krivo informirana, kod vjetskog vjenčanja zapravo se muž i žena zavjetuju da će biti... Život za životom. Da. Od ovog. Ako tako bude, život za životom. Ti znači ono... Stvarno. To znači dati zavjet. Razumiješ? Nema ograničenja. Bezuvjetna ljubav. Ja ću tebe služiti život za životom, ako tako Krišna stavi. Ali mi znamo da najvjerojatnije neće. E sad, ako ti u ovom životu, recimo ti Zoltan, postanete to ono samospoznate duše i skupa ste i sve, Krišna može reći, vidi kako ste lijepo napredovali skupa, ajde da vas opet stavim skupa. Kao ono u razredu, dvoje koje sjede u klupi i napreduju lijepo, ova će reći profesorci iz likovnog, iz glazbenog i sve, njih dvoje da su skupa, onda su dobri. Ja? A ako su loši, onda ih odvajaju. Koliko to traje života? To nema ograničenja. Stvarno. Nema ograničenja. To je na Krišni skroz. On može napredati samo dva života. Ono što smo do sad vidjeli je par života obično bude. I to ono masivno napredne osobe. Samo par života bude. A ekipa kao što su, znači, otac i majka Krišni što su bili, Devaki i Vasudev, kad je Krišna bio tu, mislim da tamo piše s onim mnogim životima. Ja mislim ono da oni baš dolaze iz duhovnog svijeta, baš samo da bi služili Krišni, ne padaju nego dolaze i onda se uvijek drže skupo. Ali u različitim ulogama, ne nužno muž i žena, znaš, tako da, i nije ni to neka fora, jer ti možeš reći, o, mi smo skupa bili u prošlom životu, da, on ti je bio sestra, a ti si bila muška i onda to automatski, znaš, nema neke veze s tim, ti samo znaš da ste bili, ali tako mogu ja izmisliti, ti i ja smo bili skupa već 30 života i što, ako ti to staviš sebi u glavu, da je to tako, to je onda tebi tako, razumiješ, ali nema nekog dokaza da je to stvarno tako, ali ne treba se s tim zavaravati. Možno da mora imati nekog značenja, ali obično ovi s kojima smo imali neke nakačenosti velike i neke situacije velike, ne, u materijalnom svijetu ne možemo imati velike situacije. Sve su situacije beskonačno beznačajne. Dakle, nema velikih situacija, zato nema velikih povezanosti, jer sve u materijalnom svijetu je beskonačno beznačajno i zato niti jedna veza sa niti jednom osobom, niti na životu ne može biti ništa drugo nego beskonačno beznačajno. I zato nema niti jednog razloga da tu beskonačno beznačajnu vezu produljujemo za još jedan. Mislim, tako... Da vježbamo odnos sa Krišnom. Jedini zašto postoje različiti ljudi. Inače bi nas Krišna dimenzionalno odvojio od svih ostalih i samo sa sobom. Mi ne bi nikog ovdje ni vidjeli. Ali drugi ljudi služe baš da bi mi vježbali. I zato ne moraš ići u brak. Možeš imati prijatelja i vježbati. Razumiješ, doslovno, ako želiš vježbati služenje Krišne, služi mene, ne moraš služiti svog muža. Šalim se. Kojiš, ja ću biti bolje sa mnom, ne moraš imati seks, ne moraš imati djecu, ništa, ja ću većinom biti zadovoljan s tobom, kojiš. Ja? I kada se kada, nemoj imati seks i možeš imati milijone muževa. I svih služiti i oni će služiti tebe i super. Tako, e, ako hoćeš imati seks, onda samo jedan i onda te ograničava na ovaj, dobila si uživanje, sad moraš raditi za to. Nećeš uživanje, imaš slobodu ponoveću. I onda, a zapravo onda imaš još veće uživanje. Tako da je to zanimljiv paradoks. Što više odustaneš od uživanja, to ti Krišna više da zadovoljstvo, sreće, uživanja, olakšanja i tako. Nešto mi si rekao, što si spomenuo zadnji puta, to je da kao žena koja nema djecu da je agresivnija. Nešto si počeo govoriti. Ako igra mušku ulogu, menadžera, onda će biti okrutnija. Aha, okrutnija. Mm-hmm. 9 puta okrutnija. Zato
Zato što nema djecu. Zato što je 9 puta ona emotivnija svejedno. Sa djecom bi ta emocija bila upotpunjena. I onda bi, znaš, recimo jedna Merkelica da cijelo jutro do podne provede sa malom djecom, koji je ono... I onda da dođe tamo pred mikrofon, gdje je ode za uključice? Može malo vode? Šuti tamo, vidi ga, što je tu? Ona bi totalno drugčije zvučala. Gdje bi ona mogla izvršiti napade na druge države i izbjeglicama zabraniti? To razumiješ, žena bi... Ona je primila milijon izbjeglica. Molim? Ona je primila. Aha, sad ćeš vidjeti zašto isto. Sad ćeš uskoro vidjeti za šta ih je primila. I šta ćeš s njima napraviti? Arbeit macht frei. Za koga? Za nju? Da. A okrutna žena. Anyway. Margaret Thatcher, ti si zvako. Kako? Margaret Thatcher. Margaret, mislim, bilo koja jednostavno nije njena pozicija da to radi. Opasno je. Ona ima nuklearku u sebi i ako joj se zamjeriš, onda će te 9 puta više kazniti nego muškarica. Naša predsjednica. Naša predsjednica. Ona ima 2 djece. Da, ima ona 2 djece. I? Šta je naša predsjednica dobro napravila do sada? Je li izbavila ovu zemlju? Je li pokazala svoje ovlasti? Nema nikakve ovlasti. Ona nije predsjednica, čisto da se razumijemo. Žena nikad nije predsjednica. Uvijek je tu muškarac neki koji vodi. Uvijek, da. I Merkelica isto, ona ima gazdu iznad sebe. I uvijek, zapamtite, drage majke, to je uvijek muškarac. Uvijek. Iza svake žene moćne stoji neko koji je njoj gazda. Ona ima svog šefa. To je u prirodi žena. Ona se boji biti sama. Molim? A kažeš drugo Bog. A? Ako ništa drugo, onda Ako, Bog. Onda Bog, da, pravi muškarac. To je ono, to je vaša najveća greška, što vi mislite da smo mi muškarci. Mi nismo muškarci, Bog je muškarac. I kad bi vi bilo zaljubljene u Boga kao muškarca, ne bi s nikim od nas imali nikakve probleme, jer vas mi više ne bi mogli varati i muljati. Dobro, hvala vam puno.